Ako smo spremni, onda vas sada još jednom pozdravljam na početku okruglog stola koji ovdje u Hrvatskoj udruzi poslodavaca, zainteresirane strane kao predstavnici sektora organiziraju, čekajući nestrpljivo izbore koji su pred nama pod nazivom Digitalna ekonomija i ICT, pokretači hrvatskog gospodarstva. Pitanje koje ćemo postaviti danas političarima, odnosno predstavnicima stranaka koji su se odazvali pozivu na ovu raspravu, jest koliko prepoznaju ICT sektor kao potencijalni pokretač gospodarstva i koliko su mu spremni u tome pomoći ili barem ne odmoći, jer vidjet ćete vjerojatno i po pitanjima i komentarima, vrlo često zapravo gospodarstvenici ukazuju na to da država ponekad ne samo da ne pomaže, nego i odmaže. Organizatori konferencije su Hrvatska udruga poslodavaca, Hrvatska udruga nezavisnih izvoznika softvera CISEX i Hrvatski ogranak inicijative Skills for Jobs. Na samom početku ja ću zamoliti u nekoliko riječi da vam se obrate svi oni koji su se potrudili da se današnja rasprava održi. Uvodno riječ dajem glavnom direktoru Hrvatske udruge poslodavaca, gospodinu Majetiću. Možete ga pozdraviti. Dobar dan, poštovani ministre, dragi prijatelji. Većina vas iz ICT-a, što je dobro i nije dobro, mi htjeli ovu priču pričati ovima koji nisu iz ICT-a, mi to razumijemo. No, u svakom slučaju, evo, mislim da se radi neki paralelni krugli stol o financijskoj sigurnosti za poslovnu Hrvatsku, a mi mislimo da je ovo pravo mjesto za početak i jednog i drugog. Europa računa gubimo oko 300 milijardi dolara eura godišnje prihoda zbog nekorištene digitalne ekonomije. Njemačka računa da ćemo izgubiti, da će oni izgubiti do 2025. ako ne koriste digitalnu ekonomiju, odnosno imaju potencijal oko 700 milijardi eura više prihoda u njemačkom gospodarstvu. Mislim da više ne treba govoriti. Brojke kolega koji tu sjede su takve da je to danas industrija koja sigurno pokazuje da smo konkurentni. Ono što ja pričam čitavu svoju karijeru, da mi imamo kvalitetne ljude koji su na razini svijeta. Fali nas, imamo po kvaliteti, ali nemamo po kvantiteti. I bit ćemo već, koliko Nikola, 15 godina, dajte nam više ljudi koji će se baviti ICT-om, idemo iskusiti taj naš DNK koji je očito dobar. Imamo sad, dolazi nova vlada, novi početak, što je uvijek jedan razlog za optimizam. I vjerujemo, nadamo se i zato radimo ovaj krugli stol da će ovaj glas jednog sigurnog puta prema oporavku i gospodarstva Hrvatske, ja bih rekao predovjetu, je sigurno digitalna ekonomija, jer ja više ne bih to zvao digitalna, nego ekonomija koja mora biti digitalna. Ne zovemo današnju ekonomiju električna ekonomija. Struja se podrazumijeva, tako se i digitalna ekonomija podrazumijeva pod ekonomijom, ili nećemo imati barem ne onako kako bih htjeli. Zato se veselim u krugom stolu. Svim vama želim dobrodošlicu u HUP, jer smo mi domaćini. I naravno veselim se, 8. je već sad u nedjelju, da krećemo iz početka i krećemo raditi, nadam se, sa novom vladom koja god bude odmah. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Majkiću. U ispred organizatora obratit će se i gospodin Dujmović iz CISEX-a. Možete gospodinu ministre, kao što znate, mi smo, ili ako ne znate, mi smo jedna relativno mala organizacija od brojima oko 150 pravnih osoba koje su prije svega softverski izvoznici. I prošle godine smo imali, znači, oko 50% rasta izvoza, više od 20% rasta prihoda i oko 20% novo zaposlenih, znači totalno suprotno svim ono, trendovima u hrvatskoj ekonomiji, osim u zadnjih možda par tjedana od nove vlade. Očekujemo da konačno počne da promijeni tu klimu koja su imali i prethodne vlade, a i ona sama donošenja zakona koji ne uzimaju u obzir novu ekonomiju. Spomenut ću samo tome da zakon o fiskalizaciji nije predvidio internet dućane i dan danas je gotovo nemoguće riješiti ono te probleme, to je tretira ih se na ko klasičnu ekonomiju. Zakon o radu nema, jer kad je donesen nije predvidio IT firme koje se bore za svoje radnike, pa moramo voditi besmislene evidencije koje u principu svi falsificiramo da zadovoljimo zakon. I u stvari nam je muka od toga da kad radimo posao moramo na silu raditi, falsificirati ili nešto drugo da bi postigli
ono što je u svim drugim naprednim državama normalno, da se industrije kao što su naše, koji su pokretači ono, dublji i dubinski, jer bez, kao što je rekao gospodin Majetić, bez informatičke industrije neće biti digitalne ekonomije. Znači, mi ste na nas jednom razgovoru sa kolegama iz državne uprave rekao, kad pišete zakone za sve ove zločeste poslodavce koje vidite, stavite par članaka dolje, a vi koji brinete za svoje radnike, vi možete to ovako, da više ne moramo i mi voditi evidenciju kada koji naši radnik ide na pauzu, jer oni na pauzi rade. Evo, hvala, toliko od mene. Nadam se da nema u publici previše ljudi iz nekih inspektorata. I za kraj, pozdravno slovo ispred Hrvatske udruge poslodavaca, ispred poslodavaca u ICT-u, gospodin Ježina, izvolite. Evo, ja bih možda nekoliko riječi napravio uvod u ono što mi danas želimo. Definitivno svjesni smo da živimo u doba digitalne i informacijske transformacije i naša država i društvo, ukoliko ne napravi adekvatno tu transformaciju, sigurno neće biti konkurentno. Živimo u globalnom svijetu, ne samo u EU, nego definitivno globalno. Produkti se mogu plasirati svugdje i proizvodnja svih produkata se ne može napraviti svugdje. No, prije masline možete proizvesti u Dalmaciji, ali vjerojatno ne možete proizvesti na sjeveru Europe, ali možete ih plasirati svugdje. IT softver može ti proizvesti svugdje. Time moramo shvatiti da jednostavno ono što radimo ne ovisi samo o mikrolokaciji, nego jednostavno moramo biti dio globalnog svijeta. Puno stvari moramo se tu, puno je napravljeno, puno je još pred nama. U svakom slučaju treba napraviti cijeli ekosustav. Treba napraviti infrastrukturu, jer bez brzog broadbenda u svakom domaćinstvu u Hrvatskoj nećemo moći biti konkurentni. To nije problem u urbanim sredinama, ali imamo gotovo pola Hrvatske, da ne kažem skoro 2/3 suburbanog i ruralnog dijela, gdje jednostavno danas nemamo infrastrukturu koja nas zadovoljava i koja ide u tom pravcu. Imamo sredstva EU, može se to napraviti, ali jednostavno nema jasnog akcijskog plana i ne vidim načina kako danas to stoji da ćemo mi zadovoljiti formu. Ali ta nije forma radi forme, nego je to nešto što nam treba. Fali na ljudi, država je uglavnom financira školstvo javno, kvote na fakultetima su takve da se ne guraju STEM zanimanja, ako država financira onda može mijenjati kvote. Moramo na neki način motivirati mlađe od vrtića, osnovne, srednje škole, gdje je ta informatika kao obavezni predmet. Imamo toliko tih stvari koje svakodnevno ponavljamo, ali se jednostavno presporo miču. Financijsko opterećenje je na način da ako smo u globalnom svijetu i ako je neto plaća ista, bruto plaća bitno drugčija, jednostavno taj naš radnik u IT svijetu ne može biti konkurentan, niti sa zemljama okruženja. Financijsko okruženje je na način da imamo jedan ekosustav koji će lagano i efikasno moći podupirati startupe u IT-u. Do toga da na kraju pričamo o državi koja je dalje najveći gospodarstvenik, ako samo uzmemo da treba digitalizirati državnu upravnu, lokalnu samoupravu, državna poduzeća na način da se uvede digitalni potpis, da stvarno radi kod svih, da se uvede račun, da se uvede da kad idete uzeti neki dokument koji vam traži još 3 druga dokumenta iz države, da ne morate ići u 3 različita područja i uzimate dokumente, da možete na samo jedan način, jer tako vam država izdaje te dokumente. Tako da cijeli jedan neko sustav nama treba da bi išli naprijed. Puno je napravljeno. ICT je danas industrijsko. ICT je postao, da tako kažem, od strateškog interesa. Da li je to i u praksi postao, da sad je na papiru, miču se stvari u praksi, donešene su neke strategije, ali jednostavno, ako smo u globalnom svijetu, svi to znaju, svi idu naprijed. I, nažalost, neke države idu naprijed brže od nas, tako da mi čak u toj nekoj globalnoj konkurentnosti, iako idemo naprijed, ipak zaostajemo. Ovo su neke teme koje se nadam da će se danas otvoriti, ima ih brojnih krugu, mi želimo da nađemo neki konsenzus, jer mislim da je ovo za Hrvatsku bitno, da
ako budemo u ICT-u rasli na način na koji možemo i koja ova država može, samo to je dovoljno vjerojatno da pokrene društvo i da imamo stope rasta koje bi mogli imati. Eto, toliko, hvala. Hvala gospodinu Ježini. Evo sad su političari ili oni koji će postati možda političari čuli otprilike što ih očekuje u raspravi. Pozdravna riječ i ministra Marasa. Ministre, ovdje ne ulozi SDP-a, SDP će predstavljati netko drugi, ovaj puta kao ministar koji vjerujem mnogim od vas može biti i treba biti od pomoći. Hvala lijepo, pozdrav svima, drago mi što sam ovdje da vam kažem nekih par stvari. Prvo, ovo kada čujem da je rastao iznos 50%, da se zaposlilo 20% ljudi, to znači da se ipak može. Ne? I uz ovu nekada zločestu državu, pod navodnicima, koja kak ti ne pomaže, ali ipak znači da idu stvari naprijed, da se može i da je to puno više nego što je sektor malih i srednjih poduzetnika u Hrvatskoj generalno napravio. Znači, puno brže se raste i situacija je bolja nego prije 4 godine. To je ono što malo tko će reći da nije. Znači, rekli smo sada, evo, gospodin Ježina, oko konkurentnosti. I vidjeli smo prilikom povećanja poreza na dohodak koliko to znači u biti vašem sektoru. Kada dignete poreznu, znači osnovicu 40% sa 8800 kuna na više, sada vam mogu reći da će ta porezna, znači, baza s kojoj će se oporezivati 40% ići se još više. Vjerojatno ćemo ići na 20.000 bruto. Tako da budu zaposleni još konkurentni, da se ostavi još više novca za one poduzetnike koji žele nagraditi svoje, pogotovo u ICT sektoru, dobre radnike, jer to je neki standard koji uvijek gledamo u tom sektoru da bude konkurentan odnosno na neke zemlje u okruženju. Tako da smo napravili nešto po tom pitanju da budete konkurentni. Sa druge strane, poticaji koji se daju, mi smo imali prošle godine već 2 natječaja koji su upravo išli za IT rješenjima za naše male i srednje poduzetnike, 55 milijuna kuna su ova 2 vrijedila, jer želimo da se koristi naša pamet u našim tvrtkama kroz naše natječaje. Neće se niko javiti izvana da nudi rješenje za 100 tisuća eura ovdje nekoj našoj tvrtci, nego većinom naše tvrtke traže naše male i srednje poduzetnike u ICT sektoru kako bi im omogućili da imaju bolje poslovne procese u tvrtki. S druge strane, ono na što sam posebno ponosan je da pokazujemo kao zemlja napredak u ponudama usluga koje država daje. Znači, naša usluga u javnom sektoru e-građanin je dobila prije nekoliko dana jednu svjetsku nagradu kao najbolja usluga unutar Europe, u Europi cijeli. Znači, možemo se tu uspoređivati sa zemljama Europske unije. Do sada smo ponudili preko 25 usluga u zadnje 4 godine kroz sustav e-građanin. Ono što mene najviše veseli da u ovom trenutku možete otvoriti obrt preko interneta, ne odlazeći uopće iz svojeg doma, znači možete pokrenuti svoj posao. Možete pokrenuti obrt, možete trgovati, možda imati i digitalnu knjižnicu. Kao što kaže gospodin, doduše ne bi trebali imati skladište za te knjige, jer ono nije potrebno. I evo, naravno, nekad je i biznis, i u pravilu je biznis ispred države, jer po definiciji su poduzetnici ljudi koji su puno inovativniji od države i država ih treba pratiti. Znači, teško ćemo mi u svakom trenutku imati zakonske rješenja koje će zadovoljiti sve poduzetnike. I uvijek poduzetništvo treba biti suportirano od strane države i treba ga, znači, suportirati i pratiti na način da ga ne otežava, nego da mu pomaže. I zato se nemojte ljutiti ako nekad u nekom zakonskom rješenju vidite nešto što je nelogično. Normalno da je nelogično ako ovakve stvari prije 1, 2, 3 još nisu postojale, ili 5 ili 7, normalno da je negdje u nekom zakonskom rješenju to još uvijek kao obveza, ali ne znači da će biti sutra. I zato trebaju ovakvi skupovi i komunikacija kako bi te stvari, ja bih rekao, otklonili. Što se tiče daljega što, znači, očekujem da će se dešavati nakon 8.11. kada očekujem da će nastaviti Hrvatska sa svojim pozitivnim putom, sa rastom ekonomije, da nastavimo rasti kao što smo rasli evo i zadnjih godinu i nešto dana. Bilo je teško, ali očekujem da će upravo ovaj sektor biti jedan od onih koji je krucijalan. I država
tu daje veliku potporu Europskoj uniji, jer nije samo Hrvatska u problemu što se tiče i digitalnog tržišta, cijela Europska unija zaostaje za Amerikom i tu je potrebna jedna zajednička strategija, vrlo jasna i vrlo brzo se mora usvojiti, zbog toga što to predugo traje. Znači, to povjerenik Ettinger, koji je zadužen za digitalnu ekonomiju, pokušava iskoordinirati, ali to predugo traje. Trebamo se što prije dogovoriti kako bi u EU biti tržište digitalno bilo postavljeno na način da bude što sličnije svjetskim standardima, tu prvenstveno mislim na Sjedinjene Američke Države, i kako bi naše tvrtke uživale u određenim pogodnostima, kao što mogu recimo tvrtke kada idu u primjerice u silicijsku dolinu. Ne? Da, sad se neću zaboraviti. Mada ću vam reći jednu anegdotu. Ne? Bio sam na jednom europskom vijeću i dok je bilo govoreno o silicijskoj dolini, prevoditeljica u slušalici je rekla silikonsku dolinu. Znači, žena koja se bavi prevodom na europskom vijeću je prevela silikonska dolina meni na hrvatskom slušalicu, znači to se može desiti i najboljima, tako da nemojte uzeti za zlo, a kogu veseli, nek se veseli. Znači, želimo u Hrvatskoj stvoriti uvjete da imate dobru infrastrukturu, ovo što je rekao isto gospodin Ježena. Tu ćemo voditi računa da to bude za sve isto dostupno, po istim cijenama, što nižim i što kvalitetnim. Druga poruka, nećemo da nam neki grade infrastrukturu koja je nešto kao autocesta, pa da je onda oni raubaju i oni iznajmljuju i podiznajmljuju 30, 50 ili 100 godina unaprijed. Znači, Hrvatska država mora osigurati ovu bazičnu infrastrukturu što se tiče prenosa podataka, da se to unaprijedi i da to bude javno vlasništvo naše zemlje, a nakon toga neka se poduzetništvo na to pod istim uvjetima spaja i razvija i dalje raste. Hvala vam lijepo, evo, ja ću nažalost možda biti 15 minuta ovdje odslušati uvodne govore, ali morao sam doći ovdje zbog toga što vama odajem priznanje kao jednom od najzdravijih dijelova hrvatske ekonomije i želim vam se zahvaliti za dobre rezultate koje ste postizali i obećati da ćemo vam biti suport, a ne smetnja. I kao što smo se trudili do sada, a po ovim rezultatima, bez obzira što kažem uvijek ima određenih zahtjeva, vjerujem da je i na temelju određenih poteza koje je vlada napravila i porastao izvoz i zaposlili se ljudi i postali konkurentni nego što su bili jučer. Hvala vam lijepo i želim vam svako dobro. Hvala ministre, puno ste govorili o budućnosti, šteka što nećete ostati onda i na raspravi. A sad će nam se obratiti u ime ICT sektora i kolega Balen, koji će vam podastrijeti nekoliko brojki kao zagrijavanje pred raspravu. Hvala i dobar dan svima. Hvala što ste skupili ovako velikom broju. Ja ću prvo biti maksimalno objektivan, ne komentirati, možda dati samo neku uputu i smjernicu oko brojki, da vidimo ako se opće razvija taj ICT sektor i kako on izgleda kad se spustimo neku komparativnu razinu. Dakle, prvo za početak reći ću, ICT sektor kao takav nije homogen, on je heterogen. Prvo možemo razaznati informacijske tehnologije i telekomunikacije koje imaju svoje nekakve različite uzorke i ponašanja. Kad gledamo kompletan ICT sektor u Republici Hrvatskoj, onda ćemo vidjeti ovako su izgledali neki prihodi u proteklih 7 godina. Znači, 2008 je bila zadnja ona predkrizna godina, ovo su dalje krizne godine. On otprilike izgleda kad se sve zajedno agregira da je u nekoj nuli, ajmo tako reći, iako vidi se da postoji nekakav rast u zadnjoj godini koju smo mjerili. Ono što je ovdje se baš ne vidi dobro na ovom slajdu, ali vidi se također da postoji porast izvoza, ali generalno isto i on stagnira kad zbrojimo sve zajedno. Dodana vrijednost je također nešto što stagnira unatoč krizi. I ono što ovdje se može vidjeti što je izraženo jako, to je broj zaposlenih. Znači, broj zaposlenih raste i mi smo zaista jako dobar partner bilo kojoj vladi, jer pokušavamo stvoriti nova radna mjesta iz dana u dan, a sigurno će kolege više pričati o tome. Sada govorimo o nekoj brojci otprilike oko 31.000 zaposlenih ukupno u ICT, znači telekomunikacije i IT zajedno. Međutim, kad to razložimo na ta dva sektora, postoje neke ipak razlike, pa možemo vidjeti da Telekom kao takav ima otprilike pad koji dešava se od 2010. na ovamo i izazvan raznim događanjima, a ono što je još značajnije, možemo vidjeti da u Telekomu postoji pad izvoza izazvan isto ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, ukidanjem roaminga, smanjenjem cijela interkonekcije i sličnih stvari. Međutim, onaj sektor kojem mi danas najviše govorimo, možda malo više nego ovom drugom,
drugom, to je sektor softvera i IT usluga. On sam po sebi kontinuirano raste bez obzira na krizu. Zamislite koliko bi rastao da krize nije bilo. Dakle, sada u broju u zaposlenih, u prihodima, u dodanoj vrijednosti, ono što smo nekako konstantni, to je prihod po zaposlenom u tim servisima i uslugama i softveru i nekoj dodanoj vrijednosti po zaposlenom, što znači da ovaj sektor prilično ovisan o ljudima. Ljudi su glavna pokretačka snaga, čak kažu neki do 70% ukupnog troška, ajmo reći nekog proizvoda, čine upravo ulaganje u ljude. I to je ono što je naša jaka strana, a istovremeno je naša slaba snaga, vidjet ćemo kasnije, slaba strana, pardon. Ono što je opet vrlo znakovito ovdje je pokazati da je izvoz kontinuirano raste. Da li je to zato što su stvoreni dobri uvjeti, da li zato što su se firme morale preorientirati, ostavit ću kasnije za razvoj i razgovor u samom panelu. Međutim, evo kao što je Nikola spomenuo, izvoz je porastao oko 50% u zadnjih dvije godine, znači od 2012. 13. 14. što se tiče hrvatskih firmi. Međutim, kad to stavimo malo u onaj okvir Europe i zemalja s kojima se želimo uspoređivati, onda vidimo jednu drugu stvar. U omjeru prema broju stanovnika, Hrvatska po izvozu IT softvera i usluga, IT usluga i softvera stoji recimo negdje tu, hajmo reći, evo vidite, možemo usporediti od kojih zemalja smo bolji, od kojih smo loši. Naravno, moramo reći, ovdje nedostaju glavni pokretači IT usluga i softvera u Europi, a to su Irska, Švedska, Nizozemska, Finska, Austrija. Njih sam morao maknuti čak van, zato što preveliki je raspon toga, ne bi onda ostali bi izgledali vrlo malo svi zajedno, pa sam onda ipak to stavio ovako. Rekao bi da nama ipak IT nije strateška industrija, što je nismo naznačili po brojkama. Međutim, jedna druga brojka kaže da mi imamo potencijala dodatnoga, a to je da kad usporedimo izvoz sa brojem ICT profesionalaca s kojima raspolažemo, onda je Hrvatska dosta produktivna u tom segmentu. Znači, čak je malo bliže tom pragu da uđe u neku, ajmo reći, ne mogu reći županijsku ligu, ali tu negdje u tom segmentu. Međutim, ovo je interesantna brojka, također isti podaci od World Trade Organization i United Nationsa. Hrvatska je u prošloj godini imala najveću stopu rasta izvoza IT usluga i softvera. I to je lijepa brojka, kad je pogledam, znači govori o tome da potencijal ovdje postoji. Neke zemlje su bile čak i u minusu, kao Velika Britanija ili općenito EU28 su malo smanjile rast izvoza, međutim Hrvatska je porasla u tom segmentu. Znači, potencijal postoji, treba na tome raditi. Ono što je dobro, mi kao industrija, to jest kao sektor cijeli, smo zaista, opet kažem, poželjan partner. Ove brojke o tome govore. Kad se gleda udio u broju poduzeća po sektorima blokiranih, predstečenih, naravno poreznih dužnika ili tako nešto, IT je tu uvjerljivo najniži, znači najmanje rizična skupina s kojom treba se raditi, zato što ima najmanje predstečenih, najmanje blokiranih i generalno uspijevamo neko balansirati svi zajedno sa financijama. Problem je ljudski potencijali, to su već ljudi rekli, spomenuli par puta. U Hrvatskoj prema anketi o radnoj snazi postoji oko 32.000 IT profesionalaca. Godišnje se otvori samo na job portalima oko 2.000 radnih mjesta. Oko 1.500 studenata završava studije, međutim samo 850 njih izlazi na tržište rada zato što neki nastavljaju dalje sa obrazovanjem na onoj master razini, ne ostaju na prvostupnicima i ne izlaze van. Otprilike 42% studenta ne završava prvu godinu STEM studija, takozvani, što je veliki problem u Hrvatskoj, znači dropout nam jako visok na toj tehničkim studijima. Ali nećete vjerovati, mi imamo na zavodu zapošljavanje otprilike oko 5000 nezaposlenih ljudi sa nekim neadekvatnim zastarjelim ICT zvanjima, oni pristižu i dalje. Oko 1500 visokoobrazovanih i oko 3500 onih sa srednjim obrazovanjem. Znači, to su sve neki izvori novih IT profesionalaca, da ne spominjem onaj uvoz radne snage kojima mnogi govore da bi htjeli uvoziti, ali malo su im komplicirane procedure pa je sa tim radnim dozvolama. Što se tiče neke zrelosti naše radne snage, i tu imamo problema, jer udio radne snage ICT u ukupnoj radnoj snazi kod nas je vrlo nizak, oko 2,3%. U zemljama koje strateški gledaju na ICT, taj udio radne snage ide preko 5 ili čak 6% u cijeloj radnoj snazi. Naravno, to su velike zemlje kao Velika Britanija, Švedska, sjećate se da iz onih slajdova ih moraju izbaciti koliko je njihov veliki udio opće IT usluga i softvera u nekom izvozu, tako da njima se teško možemo uspoređivati. Međutim, ovdje smo zaista dramatično nisko po zrelosti naše ICT radne snage. Puno onih sa srednjim obrazovanjem koji imaju potpuno neadekvatno zvanje. I sad ću se vratiti onda natrag, prije 4 godine smo se našli na ovom, ne ovom mjestu, nego u novinarskom domu, ali tema je bila ista prije 4 godine. I evo, Hrvoje je tu isto i sjeća se vjerojatno tema koju smo spomenuli, Hrvoje Sagrak, da se krije, nema puno Hrvoja ima. Rekli smo,
kako promijeniti negativne trendove, kako doprinijeti ICT gospodarskom rastu, kako istaknuti tu gospodarsku granu kao neku, i na kraju smo onda stavili opet ponovo u tablicu neke svjetske konkurentnosti ili indeksa umreženosti, a mi smo tu negdje stalno. Znači, kad se usporedimo sa Europom i sa svijetom, brojke su nam, kad gledamo kako brzo trčimo, onda trčimo jednakim ritmom cijelo vrijeme, drugi trče nešto brže od nas. To se vidi na onom slajdu sa izvozom, ali postoji možda neka naznaka i nada. Ja ću vam reći samo da se sjetimo naših panelista od prije 4 godine što su rekli. Snimka je dostupna isto na ovom linku ako će nekog zanimati. Dakle, moramo jačati ulogu Središnjeg državnog ureda za e-Hrvatsku, ne samo za nadzor procesa, već i u dijelu potpora za ICT. Moramo rasteretiti plaće, moramo se intenzivno koordinirati sa Ministarstvom gospodarstva i moramo investicijama potaknuti razvoj ICT sektora. Ili, s druge strane... Dobro, bar 3 od 5 su okej. Okay. Dobro, to ćemo vidjeti kasnije. Ja sam rekao ću biti pravi toga, samo ništa davati svoj touch nekakav. Država je, nažalost, još uvijek najveći potrošač u IT segmentu, poslovni sektor je vrlo sporo reorganizirao poslovne procese i ne prihvaća usluge, ili trebalo bi značajno povećati investicije u ICT od strane poslovnog sektora. Da vas puno ne gnjavim dalje, ja ću zaključiti samo opet s jednim komparativnim podatkom, to je DESI indeks Europske unije, koji kaže o tome kako su primijenjene ICT tehnologije u poslovanju, kako u državnim servisima, kako ljudski potencijal stoji. Ja ću sad komentirati samo to i reći da postoji jedan segment gdje smo iznad prosjeka Europske unije, a to je implementacija digitalnih tehnologija u poslovnom sektoru, naglasak na SME i tvrtke, i tu je Hrvatska čak iznad prosjeka Europske unije. Dok, recimo, u digitalnim servisima javnima, još uvijek nalazimo tu negdje malo iznad prosjeka low performera, ali nismo u prosjeku Europske unije, ljudski kapital loše, connectivity, znači broadband i slična priča, još lošije, i korištenje interneta ispod prosjeka low performance cluster average-a. Dakle, to su komparacije, to su onakve ružne, tvrde brojke, a ja dalje da ne duljim, idemo na panel, pa ajmo iskomentirati sve to što smo vidjeli i čuli. A sad ću pozvati one koji su bili dovoljno hrabri da se sučele sa vama i pokušaju vam dati odgovore na pitanja koja vas muče da nam se pridruže. Najprije evo idemo ovim redom kako su raspoređene sjedalice. Gospodin Cmuk ispred stranke Pametno. Gospodin Seferović ispred koalicije Uspješna Hrvatska. Gospodin Mađarić ispred Oraha. Gospodin Barač ispred Domoljubne koalicije. Vidjeli ste što je bilo prije 4 godine, pripremite se na odgovore i komentare. Zatim gospodin Parić ispred koalicije Hrvatska raste, isto upozorenje. Vidjeli ste kako je bilo prije 4 godine, kamo dalje krećemo. I gospodin Lučić, nadam se da je ovdje, je ispred Mosta nezavisnih lista. Dobro nam došli svi. Kako bismo osigurali efikasno komentiranje stajališta i sugestija koje će nam davati političari, s nama su i 3 komentatora ovdje iz sektora, vrsni poznavatelji situacije, molim vas njih pozdravite, gospodin Aron Pavlović, suvlasnik i direktor Baga i mreže. Gospodin Tomić, urednik i novinar ICT Biznis portala. I gospodin Žitnik iz Omnia Consultinga. Mikrofoni su vaši, istim tim redom, molim vas ako možete u ne duže od 2 minute sažeti ono što ovom sektoru nudite u svojim programima. Gospodine Cmuk, možete početi. Hvala lijepa, ja sam Drago Cmuk, dolazim iz stranke Pametno. Radi se o političkom startupu koji možda svi ne poznajete, ali privukli smo pozornost svojim programom na kojem smo je radili više od 40 stručnjaka, nezavisnih, mahom nepolitičkih stručnjaka. Ono što, u čemu je naglasak našem programu je zapravo na strukturalnim reformama koje bi trebale kroz jedan dugi proces i težak proces vratiti konkurentnost Hrvatskoj, svesti proračunski deficit na minimum i ciljano na nulu, ali to se ne može u jednom, a teško će se napraviti u 2 mandata. Ono što ističemo u programu je zapravo novi ekonomski model koji se bazira na visokim tehnologijama,
Pritom se pozivamo na pametne specijalizacije koje smatramo da trebaju biti temelj tog zapravo ekonomskog rasta. Bez obzira što ćemo ih ovdje kritizirati, pretpostavljam, s obzirom na napise koje imamo u medijima, smatramo kao stranka koja je uravnotežena i zapravo želi jedan stabilan rast, smatram da moramo iskoristiti ono što imamo, raditi na tome da bude bolje i prilagođavati se stanju na tržištu europskom i globalnom. ICT je nama strateški prioritet ovoga i to je, vidimo ga kako u unapređenju državne uprave, tako u unapređenju pravosuđa i tradicionalnih sektora, ali o tome više kasnije. Gospodine Seferoviću. Ja sam prvi put jedan od ovakvih panela. Prostite, malo, bit ću malo zbunjen u početku dok ne savladam tremu, vidim da i drugi imaju tremu, pa mislim da je to i opravdano sam ne stavljam. Zastupam uspješnu Hrvatsku, znači sam u stranci Naprijed Hrvatska Ive Josipovića i vodim upraviteljstvama i voditelj interneta i svega ostalog što je uvijek interneta. Pomogao sam našim stručnjacima da sastave dio programa koji se odnosi na digitalnu revoluciju. Taj dio programa smo složili i kao IT profesionalci, a kao i kao poduzetnici. Inače, ja sam dijelom i IT profesionalac, ali većim dijelom sam i poduzetnik, bavio sam se dugo godina baš implementacijom digitalnih tehnologija. Mi smo razmišljali na ovaj način, pošto je cijeli naš program u biti reforma na reformu na reformu i to korijenite promjene reforme, razmišljali smo kako da doprinesemo na pravi način nekoj korijenitoj promjeni u digitalnoj tehnologiji unutar Hrvatske i unaprijedimo taj sektor. Zato smo na prvo mjesto stavili da bi se trebalo osnovati novu na svjetskoj razini uspješnu ustanovu i znanstvenu ustanovu za digitalne tehnologije. Šta to znači? To znači napraviti jedan model koji je napravljen u Singapuru prije 35 godina, danas vidimo kako Singapur radi, kako postoji, na kojem je nivou. Oni su obezbijedili ogromna sredstva za vrhunski kadar iz najjačih zemalja i najboljih fakulteta i doveli ga u Singapur. Mi bi u ovom momentu mogli računati na evropska sredstva za takav jedan projekat. Imam samo još jednu stvar. Druga stvar je uvesti kompjuteriziranu proizvodnju, to je takozvana industrija 4.0, koja bi dovela do proizvodnje u smart faktori koji su povezani sa cjelokupnom proizvodnjom, informacijom i tako. Biće još prilike, naravno, ovo su samo ključne informacije koje nam želite ponuditi. Gospodine Mađariću, ORAH. Ovako, što se tiče ORAH-a, tko je želio pogledati, mogao je da je ORAH za sve sektore, pa tako i ICT, složio svoje politike, odnosno strategije, koje nisu predizborni materijal, jer se to slaže već više od godinu dana, a što se ICT-a tiče, složio je politiku informacijskog društva, koju su napisali ljudi koji su pretežno nestranički kao i ja, ali stručni i prepoznati u ovom području. Dva vrhunska recenzenta su to izrecenzirala i to je ovaj dokument koji se može vidjeti ovdje. Nije dobra reklama pokazivati u današnje vrijeme papire. Dakle, ko hoće može to pogledati na web stranici ORAH-a. I ti svi dokumenti su vrlo jednostavno strukturirani i za razliku od svih ostalih, na njima je težište na odgovoru na pitanje kako. Što ćemo raditi? Zašto to radimo? To se svi mi ovdje iz najrazličitijih stranaka možemo složiti. Jedino što nismo do sada operacionalizirali, a vidjeli smo ovdje da 2011. i 2015. postavljamo ista pitanja, pa možda čak i u dva puta po dva mandata u proteklih 16 godina ista pitanja postavljamo, ali ne dajemo odgovor na jedno pitanje, a to je kako to riješiti. ORAH
je to u svojoj politici informacijskog društva točno napisao za 4 osnovne teme, odnosno tematska područja. To je ono što vas ovdje najviše zanima, a to je ICT industrija, kako ICT pomaže gospodarstvu, kako ICT pomaže tijelima javnog sektora, odnosno javnom sektoru, i koja je državna informatička infrastruktura za to potrebna. Hvala vam za sada, gospodine Barač, Domoljubna koalicija. Dobar dan, ja sam Ivan Barač, isto prvi put na jednom ovakvom skupu, inače 20 godina industrije, od toga 18 godina u izvozu. Za Domoljubnu koaliciju i HDZ, inače ja sam isto tako nestranačka osoba, međutim predsjednik sam odbora za digitalno društvo HDZ-a koji je osnovan prije 2,5 godine, tako da to već samo govori naglasak i fokus Hrvatske demokratske zajednice na digitalno društvo i digitalnu ekonomiju. Ono što mogu reći, puno je tu ideja, puno je prijedloga, međutim mi moramo znati da mi živimo u Europskoj uniji, da Europska unija ima vrlo jednu dobru inicijativu koja se provodi već duže vremena, zove se Digital Agenda for Europe. Ne znam da inko od kolega u programu uopće to spomenuo, znači plan Domoljubne koalicije je potpuna provedba digitalne agende za Europu, znači za Hrvatsku. Ono po meni što je do sad problem, evo je meni jako drago vidjeti kao čovjek iz izvoza i ljude u izvozu, pa ja mogu reći odmah, znači ovo je sve napravljeno usprkos državi, a ići ćemo dalje ovaj detalje, znači šta država može napraviti, kako i gdje. Evo, toliko za početak. Hvala vam puno, gospodine Bariću. Hrvatska raste. Dobar dan. Ovako, Hrvatska raste, ili SDP i koalicijski partneri, mi smo kroz prethodne 4 godine u stvari vodili državu i radili projekte oko kojih je ovdje nekoliko puta već rečeno kroz pozdravne riječi i na kraju krajeva i čije ste rezultate vidjeli kroz uvodne govore manje više svih govornika. Svi koji su govorili su spomenuli, rekli da su zadovoljni s nekim stvarima, da stvari idu naprijed, da raste izvoz, da raste zaposlenost, sve što mu raste sve manje više. Međutim, kamo dalje? Na naslovu je pisalo, više nije za mene, ali pisalo je digitalna ekonomija i implementacija ICT-a, tako nekako. Put kao oporavku gospodarstva. Ono što mi smatramo, ja osobno što smatram, to nije samo put kao oporavku gospodarstva, to je put u digitalno društvo. To je put u digitalnu Hrvatsku. A ja mislim da ćete se svi složiti sa mnom, ako je nešto digitalno, ako je država digitalna, onda znači da je država uređena. A ako je država uređena, ja mislim da niti jednom poduzetniku, niti jednom građaninu ne treba ništa bolje od toga da ima uređenu državu, da zna kako u toj državi sve funkcionira i kako će svoje probleme riješiti. Postoji jedna poslovica u informatici koja kaže da je pogreška najčešće negdje između tastature i stolice, koja naravno implicira na čovjeka. Informatizacija države i digitalizacija, odnosno informatizacija poslovnih procesa, uvijek uklanja taj faktor čovjeka iz bilo kojeg procesa i dovodi ka sređivanju države. Najbolji primjer e-građani koji je spomenuo ministar Maras. Prije 4 godine, onaj koji ima sreću u nesreću da se rodi u Zagrebu, živi u Splitu, da bi dobio rodni list, putovao iz Zagreba u Split i obrnuto, avionima, vlakovima, kako god hoćete. Danas, to nije nikakva velika pamet, bilo, to je inženjerska topla voda. Kroz taj građane rodni list možete izvati bilo gdje imate internet. Kažem opet, nikakva posebna pamet, čisto malo inženjerske tople vode napravimo čuda. Napravljeno je sve domaćom pameću, ovdje u Hrvatskoj, i istom logikom se može napraviti sve ostalo. Prema tome, vjerojatno ćemo u ovom okruglom stolu pričati o projektima, u nastavku, svemu, ali ono što planira SDP i koalicija Hrvatska raste, to je definitivno nastavak ove priče koja je u tijeku, da nastavimo trčati dalje, kako je već Hrvo rekao, ali ovaj put možda još malo brže ili još dosta brže. Ono što je najbitnije, da bi danas mogli trčati brže, izgrađeni su temelji, izgrađene su staze, infrastruktura, kako god to hoćete. Idemo 4 godine, to je... Vrijeme vam je isteklo, imat ćemo još prilike tijekom rasprave i za kraj, ispred koalicije MOST nezavisnih lista, gospodin Lučić. Poštovanje svima, veliko mi zadovoljstvo i čast biti ovdje, također je prvi puta na ovakvom panelu. Osim što mi je prvi puta, ja sam ujedno i najmlađi ovdje. Inače, mali, bolje rečeno mikropoduzetnik i četvrti na listi MOST-a nezavisnih lista u prvoj izbornoj jedinici. Što država može učiniti za ICT? Volio bih naglasiti da se često na ovakvim eventima priča o raznoraznim potporama, regulativama, davanjima. Međutim,
Kao jedan od poduzetnika, ima ih mnogo u Mostu, koji sami rade i sami stvaraju, želio bih jasno reći da mi nije nužno da želimo da nam država nešto daje, da nam pomaže, nego da nam prestane odmagati i da nam prestane uzimati. Prema tome, zaista je bespredmetno govoriti o nekakvim velikim transformacijama, ICT reformama, kad je to u biti stvar realnog sektora kojim se treba da zraka i da diše. Prema tome, to ovisi o reformi javne uprave, također i regulativa, reformi obrazovanja, što je jedan od najbitnijih faktora u ovoj priči, te, kao što sam rekao, rasterećenju realnog sektora. Ja ovdje danas nisam došao raditi svoju samopromociju, ako jesam kandidat za Sabor, ali neki od nas sa te liste će definitivno ući u Hrvatski Sabor. Ja sam ovdje došao čuti vaše razmišljanja i ono što vas muči kako bismo mi to na što bolji način mogli artikulirati u Hrvatskom Saboru. I također, nemam ni približno puno iskustva kao većina ljudi u ovoj prostoriji, svi ste vi puno iskusniji i pametniji od mene, ja sam tu da slušam vas. Hvala. Hvala vam, odmah idemo na prvi krug pitanja. Gospodin Obama je pokušavajući, evo ministar će nas napustiti. Doviđenja. Gospodin Obama, nastojeći upravljati SAD-om, kao, nadam se da ćemo se svi složiti, ako ne liderom broj jedan, onda jednim od tri top lidera kada je u pitanju gospodarstvo u cijelome svijetu, na način da radikalno restrukturira državu, smatrajući da upravo na području tehnologija Sjedinjene Američke Države kaskaju za izazovima. Zbog toga je formirao tim od ovom trenutku 150 profesionalaca, a cilj mu je da dođe do kraja mandata do brojke od 500 profesionalaca koji su zaštićeni od klasičnog administrativnog okvira i rade na modernizaciji Sjedinjenih Američkih Država sa pozicije tehnologije. Pitanje koje sad odmah na početku postavljam vama, kakvi su kadrovski potencijali Hrvatske države da izvede ništa tako radikalno, ali da pokuša unaprijediti način na koji samo funkcionira u okvirima u kojima ne može najbolje stručnjake ni na koji način financijski motivirati, može li se i na koji način osigurati kadrovska podrška reformama za koje se zalažete? Gospodine Cmuk, kratko. Hvala lijepa. Ja mislim da se to može. U političkom smo vremenu, možemo govoriti o programima, mi smo uspjeli okupiti više od 40 stručnih ljudi na pisanje naših programa. I to smo napravili na potpuno volonterskoj bazi. Ljudi su oduševljeni raditi za izazovne stvari. Želimo gledati u budućnost i ako ponudimo ovom narodu koji zaista gleda u pod i nekakvu prošlost, pogled u budućnost i nekakva nova rješenja, stvari će se dešavati. Kako te eksperte, ako ih uspijete nagovoriti da krenu sama zaštititi od birokracije od koje oni najčešće i bježe u privatni sektor? Pa gledajte, o modelima je teško govoriti u ovom času. Ne? Ono što mi možemo garantirati i zapravo da ćemo se boriti za to što smo stavili u program, su reforme i stručnost u svim sferama društva. Ne? Jasno smo opisali da želimo cijela javna poduzeća, javnu upravu profesionalizirati gdje god se to može. Pa tako je u tom smjeru. Gospodine Seferoviću, kako i s kojim ljudima provesti te reforme? Gdje su oni sada? Mi u stranci koalicije nemamo sve te ljude, logično, ali mi imamo plan kako to provesti. Znači, plan je u tome da se napravi jedna reorganizacija, obrazovnog sustava, da se praktički kao što kalemite jednu voćku, da se nakaleme na taj sustav, da se kaleme vrhunski stručnjaci izvani, koji će dodatno pojačati obrazovni sustav i izbacivati novi kadar, kvalitetan novi kadar. To nije jedna brza reforma, ali jedna korijenita reforma. Gospodine Mađariću, što se može napraviti, pogotovo ako je obrazovanje dugoročno rješenje kratkoročno? Ovako, ovo pitanje ja nisam gledao kroz obrazovanje, nego sam gledao kroz ono što je radio Obama, a to je da je formirao think tank ljudi koji su već obrazovani, već formirani i imaju iskustava, naravno kombinirano i s mladima, i to je upravo ono što je Orah u svojoj politici i predložio. Naime, dugo smo politički razmišljali i imali pro i kon kako to formulirati, ali je ipak prevladalo to da se to nazove Hrvatska agencija za
za informacijsko društvo, koliko god agencija kod nas bila proskribirana svima onima koji kažu treba ukinuti sve agencije, nek se obrate CIA i ostalim agencijama po Europi i po Americi. Prema tome, to je dobar korak što je sadašnja vlast napravila, a da je stvorila centar dijeljenih usluga, ali to treba sa jednog servisne razine dignuti na stratešku razinu i tamo staviti ljude koji će dati odgovore na sva ova pitanja koja mi ovdje tražimo. Gospodine Bareći. Pa ja se načelno slažem s ovim, međutim mi to želimo dići na puno višu administrativnu razinu. Znači jednostavno kompletan problem Hrvatske države u tome što se sve radi parcijalno. Znači isto tako što se tiče kadra, vi kad pogledate, evo ovi ljudi su pisali 100 strategija, svako je u 20 radnih skupina. Koji je rezultat toga? Znači, nema upravljanja, nema krovnog mjesta, nema cilja, nema mjerenja. Znači, mi pričamo izmišljenu toplu vodu, ja se opet vratim na digitalnu agendu. Znači, gledajte, to je 7 stupova, 101 akcija, mi uopće ne znamo da to postoji. Ne postoji u Hrvatskoj. Znači, formirati jedno takvo tijelo. Naravno, ova industrija volonterska, kod nas je 200 stručnjaka pisalo ovaj program, tu sjede ljudi koji sjede u radnim skupinama, koji rade, koji šalju podatke, koji ne znam šta se događa, crna rupa, na kraju se strategije pišu, ne znam nija kako se piše. Biramo 13. vladu, sad čekamo sastavljanje 13. vlade. Zašto bi u 13. vladi bilo drukčije nego u prethodnih 12. gdje se očito nije mjerilo? Sad jedna parola, novo vrijeme, nova snaga. Na svako svoje vrijeme nosi sve. Znači svako vrijeme nosi svoje stvari. Zašto ne? Zašto? Zato što će nam se država slomiti. Pa gledajte, mislim, razgovarat ćemo dalje o tome. Pa gledajte što se događa s ovom centralizacijom. Vi ste rekli, centar dijeljenih uspješnosti. Pa 50 milijuna kuna se daje za prebacivanje mainframe-a iz HZZO-a u APIS. O čemu mi pričamo? Evo sad ćemo čuti o čemu pričamo, gospodine Pariću. Samo reći da je 13 uvijek bio znak koji broj. Ljudi su oko nas. Sve ono što je napravljeno kroz prethodne protekle 4 godine, projekata je zbilja napravljeno, kad mi date priliku budem govorio o njima tijekom ove rasprave, nadam se. Napravili su domaći ljudi. Ljudi koji rade u državnoj upravi. Ono što je najbitnije, ljudima treba dati prostor i mjesto da rade. A politika im treba porušiti zidove ili maknuti, tako to reći, tako obstrukcije koji su smetali da rade. Ja sam spomenuo malo prije taj famozni rodni list, te famozne matice. Isti ljudi koji su živjeli, radili u sustavu gdje ste putovali autima po rodne listove, su sredili sve da danas imate rodne listove na internetu. Nije došao nikakva pamet izvanka, nije došao nikakav veliki konzultant ili bilo ko. Ljudi koji rade isto na to ministarstvo. Samo što im je neko dao priliku i omogućio im da to naprave. Drugim riječima, vi ne mislite da je potrebno mobilizirati stručnjake iz sustava? Ne, samo nisam završio još. Samo trenutno. Ono što smo mi još pokušavali i jednim dijelom je išlo dobro, nekad je bilo malo teže, nekad malo lakše, u principu napraviti sinergiju između HUP-a, HGK i države. Na nekim mjestima je išlo jako dobro, na nekim nije, ali mislim da bi trebalo u buduće tu poraditi puno više da se ostvari neka praktična znanja iz realnog sektora, kako ga volimo zvati, primjene i u javnoj upravi. Ali definitivno, ja sam duboko uvjeren da sva pamet jednostavno je u državi i da nam ne treba nikakva pamet izvana da sami možemo napraviti čuda. Hvala vam, gospodine Lučiću, isto pitanje. Gdje su ti stručnjaci koji mogu provesti reforme i kako ih dovesti u situaciju da ih mogu provesti? Ok, pa stručnjaka definitivno nemamo dovoljan broj, veliki dio ih je iselio iz Hrvatske, no što se tiče naše liste, mi na našoj listi imamo, ako ćemo službenim kvalifikacijama, 5 doktora znanosti i 8 magistara. Međutim, htio bih naglasiti da ne postoji nekakvo kratkoročno rješenje koje će funkcionirati. To je zaista jedna dugoročnija priča. Znači, država bi trebala omogućiti stvaranje novih kadrova kroz obrazovnu reformu. Prema tome, tu zaista treba slušati ljude iz realnog sektora. Ovdje pričamo o ICT-u, ICT je većinski privatni sektor. Prema tome, oni su ti koji stvaraju radna mjesta, oni su ti koji znaju s kakvim vještinama ljudi trebaju raspolagati i na koji način i kojim smjerom bi obrazovanje trebalo ići. I što se tiče oformljavanja tima kojeg je izvršio predsjednik Obama, mi se generalno u MOST-u protivimo dodatnoj birokratizaciji. Debirokratizacija je jedna od glavnih stvari kod nas. Znači, nismo za osnivanje novih tijela, nego smo za korištenje onog što već imamo, a kojima nismo dali priliku.
Spomenuo bih recimo CISEX koji je jednu fantastičnu organizaciju koju bismo mi sigurno slušali, koja već postoji, koja zasigurno ima što za reći, međutim imam osjećaj da se nije previše slušalo niti doživljavalo ovaj, a oni najviše toga imaju za reći jer su iz realnog sektora. Trenutak je da čujemo komentare ili možda pitanja koja su proizašla iz ovih odgovora. Gospodine Pauliću. Radi. Dobro. Evo prvo pitanje ovako na osobnoj razini za sve paneliste. Da li imate znači, registrirani otvoreni digitalni potpis kod FINA-e, osobni, i da li ga koristite? Možemo krenuti redom, kratko, da, ne? Naravno. Gospodin. Nema. Ivan. Ima, mislim, ako smijem reći, jedna promjena paradigme. A šta, čemu služi rodni list? Zašto nama treba rodni list? Samo da čujemo ovaj govor. Ispitat rodni list. Na koje pitanje da odgovorite? Imate li digitalni? Digitalni potpis kod FINA-e, ako mislite na onu poslovnu karticu za fizičku osobu, to nema, jer nema smisla. Ali imamo elektroničku osobnu iskaznicu koja ima smisla. Ne. Ja sam se s tim pozabaviti nakon izbora, ne znam. ne trebate, nema previše. Okej, okay, onda još bolje, tu sam da naučim. Dakle, ovakve priče, nažalost, političke, o tome kako će se reformirati javna uprava, slušamo puno godina. Puno više čak nego što sam ja novinar, ja sam novinar preko 20 godina. Dakle, nažalost, ovo je sve isprazno ako ćete ostati na razini toga što ste svi do sad dokazali da ste ostali, barem oni koji su se mijenjali na vlasti, a nekako ne vjerujem da oni koji će doći će nešto promijeniti. Dakle, hrvatski IT sektor je ove godine barem u 10-15 najvećih kompanija zaposlio više od 500 ljudi u ovoj godini. Da li zaista mislite da će ti ljudi ostati u Hrvatskoj ako ćemo IT sektor srozavati i cijenom i kvalitetom kao što se pokušava u mnogim slučajevima kada se govori o javnim nabavama, kada se govori o tome da su javne nabave namještene za poznatog ponuđača koji piše tu javnu nabavu, kako ćete riješiti recimo nabavku IT opreme u državi kroz javnu nabavu, a da javni natječaj napokon više ne budu namješteni? Idemo redom. Pa gledajte, i u tom problemu je opet pitanje sustavnog pristupa. Ponovit ću stvar ovoga, iako sam malo u nemilosti, stalno prvi odgovaram. Evo, ajmo krenuti s druge strane. Ne, imate potpuno pravo. Nije potpuno pravo, iskoristili ste Jokera. Stvarno mi nije problem odgovoriti. Ne, ajmo krenuti zbilja s druge strane i da gospodin Vučić ne čeka ovim krajima. Okej, ovo će biti freestyle. Nisam stigao zapisati. Ok, ono što nas u Mostu zaista čini drugačijim od svih ostalih, spomenuli ste ovaj, da mnogi vole pričati o reformama javne uprave i samouprave i tako dalje. Mi zaista ne živimo od politike. Mi svi imamo svoje poslove, svoje obrazovanje, svoje karijere, mi se imamo gdje vratiti. Mi nemamo ni sponzora, ni kumova, niti imamo uhljebljene kadrove u ogromnoj državi. Kako biste uveli reda u javnu nabavu? U javnu nabavu, prije svega, ta stvar je doista vezana za upravljanje javnim poduzećima. Znači, opet kažem, ne postoji čarobni štapić, nego je to dio reforme javne uprave. Sad ne ispade da prodam demagogiju, samo ću vam reći jednu kratku stvar. Znači, ono što je SDP tek od nedavno počeo zagovarati, što mi već dulje vrijeme zagovaramo, jest da se rukovodstva javnih poduzeća moraju birati javnim natječajem ili headhunterskim agencijama, te da im mandat mora biti dulji od mandata vlade, čime ne bi bili podložni političkom pritisku. Jer glavni problem što se javne nabave tiče općenito javne uprave, koja onda ima utjecaj na zapošljavanje, stvaranje dodane vrijednosti itd., jest politizacija i utjecaj političkih struktura ili kolokvijalno uhljebljivanje, toga smo svi svjesni. Mi nemamo tih problema u Mostu. Gospodine Pariću, koliko su javne nabave samo forma i koliko tu ima prostora za popravljanje? Vrlo jednostavno. Namještenim javnim nabava neka se bave institucije koje dokažu da su namještene. Sustav javne nabave danas za ICT sektor nije dobar. Da budemo vrlo jednostavni i konkretni. Da tražimo rješenje sa najmanjom cijenom, u principu jako često dođe do toga da rješenja koja su dobra, optimalna i najbolja ne mogu ni na koji način doći u izbor, zato što neko dampa cijenu ili neko nudi proizvode za koje tvrdi ili tehnički mogu
zadovoljiti nekakve uvjete ili minimalne uvjete, ali u principu nisu ni slika onoga što smo tražili, to zbilja danas nije dobro. S tim da, ja isto tako moram reći koliko god je to problem vama koji sjedite danas sa ove strane ovoga stola, koji javljate se na te natječaje, isto tako to jako često bima problem i državi, odnosno nama u državi koji raspisujemo te natječaje, jer jako često ni sami, ako pošteno raspišemo natječaj, ni sami nemamo pojma što ćemo na kraju dobiti i s tim treba živjeti. Tako da ono što definitivno mislim i zaključujem, sustav javne nabave kad je ICT u pitanju treba mijenjati. Iako u zakonu postoje u javnoj nabavi, postoje različite članci, podčlanci i stavci koji kažu da bi se mogli raditi, kako se to zove, najbolja tehnička, ekonomski najpovoljnija ponuda, međutim, da li do sadašnje administracije, ovi kako rekao ste, 12 vlada nisu bile hrabre dovoljno ili odlučne ili nisu imale dovoljno znanja u nekom segmentu, ostavimo to za neke druge rasprave. Ajmo vidjeti da 13. bude sretna. Ali se stvari u tom aspektu zbilja moraju mijenjati zbog svih nas, definitivno. Što Domoljubna koalicija misli da treba mijenjati u sustavu javne nabave? Znači, javna nabava ima svaka zemlja na svijetu. Tako da znači da ta javna nabava funkcionira u drugim zemljama, ne vidim nikakvog razloga da bi adekvatno trebalo funkcionirati i u Hrvatskoj. Međutim, ono što je problem u Hrvatskoj, pogotovo što je metastaziralo u zadnjih godinu ili dvije, znači vi u Hrvatskoj, u ICT-u više u meni nemate realno konkurentno tržište zbog toga što je država u puno slučajeva de facto konkurent, znači realnom sektoru. Znači mi smo ugušili, hrvatska država guši ovaj sektor, i uopće ne omogućava, znači, da ljudi dobiju reference tu i da onda idu dalje za što je elementarno. Znači, ispravljeno što sam skoro shvatio, problem je u konkurenciji javnih poduzeća u privatnom sektoru. Tako, i državnih poduzeća. Znači, jednostavno treba dati ljudima koji znaju šta rade da rade, a ne davati to državnim tvrtkama koje ne znam čemu služi. A u svijetu je poznato da država baš nije najkonkurentnija kad se susretne s privatnim sektorom. Idemo dalje, gospodine Mađariću. Pa, može se reći, kad ste spomenuli strana iskustva, ja sam 12 godina radio u Austriji, pa znam kako to tamo funkcionira i tamo funkcionira neusporedivo bolje, upravo zato što se primjenjuje institut koji mi sada imamo u javnoj nabavi, a to je ta ekonomski najpovoljnija ponuda, to znači ona koja nije samo financijski najjeftinija, nego kao primjer ću reći što smo mi ovdje napisali, zeleni IT, izračunajmo, gospodin Žitnik je tu neko ko zna koliko imamo PC-a i samo 50 vata po manjoj potrošnji jednog PC-a u 12 sati ili 8 sati dnevno kod mene u bolnici 24 sata su milijuni, a takav kriterij zapravo se nitko ne usudi staviti unutra. Prema tome, to je jedna stvar, a druga stvar, ORAH je vrlo precizno napisao kako riješiti generalno, odnosno napraviti branu korupciji, a to je koristiti, čudno zvuči, kakve to veze ima, big data. Koji big data? Sve stavke proračuna, državnog i lokalnih, trebaju sa drill down biti potpuno otvorene, da se za svaki račun zna koliko je i zašto ko potrošio, a sve javne nabave, od plana nabave do izvršenja, odnosno do projekta, trebaju biti javno objavljene. Za javne novce sve mora biti javno, a ja znam javne tijela javnog sektora koja na papirima pišu strogo POF, poslovna tajna za javne novce. Gospodine Seferoviću. Ja istično kao kolega radio sam u inozemstvu, ali sam radio u Italiji preko 15 godina i mogu reći da je ista situacija kao kod nas. Nema nikakve razlike. Znači, potplaćivanje, namještanja, krađa i tako dalje. Jedino pravo rješenje za sve to bi bilo jedan strožni kazneni postupak za zlouporabu položaja i rada u javnim službama. Znači, taj način da se to obezbedi mora se prihvatiti neki anglosaksonski princip u poslovanju. Mi smo ovdje mediteran praktički, jer ako mi radimo isto kao Italija, znači da nemamo te zakone koji su svrsishodni i kvalitetni. Manje mrkve, više batine. Ješi. Dobro. I gospodin Cmuk? Ok, ovo bi moglo bocnuti što ću reći, pa se ispričavamo naprijed.
Nekoliko stvari smo u programu predvidjeli kao alat s kojim bi se takav problem mogao riješiti. Prvo što moramo reći da postoji ogroman problem koji se tiče velikih IT firmi koje rade sa državom i zapravo su se stvorili ekosustavi koji funkcioniraju i stvaraju privid javne nabave. To je prva stvar. Da bi se to riješilo, potrebno je uvesti EUPL. Ako vas tu bocka, to je European Union Public License, koja je open source licenca koja zapravo treba omogućiti da kad jedno tijelo državne uprave nabavi neki veliki software, da ga ne može 10 puta kupovati drugo tijelo javne nabave, nego se ta sredstva, drugo tijelo državno, nego se ta sredstva trebaju usmjeriti na održavanje, na izgradnju tog sustava itd. Drugi problem koji tu stoji su također raspisani, ne trebamo izmišljati toplu vodu, trebamo samo ljude koji znaju. Square. To je standard za razvoj softvera i za evaluaciju tog softvera. Znači, mi trebamo poznavanje postojećih modela, postojećih standarda, iako Square još nastaje, nije sve završeno, ali requirements and evaluation, to je ono što on nudi. Evaluaciju softvera i njegove kvalitete. Ono što mi nemamo, nemamo znanja. Zato što za ekonomsko najpovoljniju ponudu, danas ćete imati ispod par posto natječaja, zato što je to komplicirano provesti. U softveru je to teže. Ali mi imamo ljudi koji to ovoga znaju, ali im treba dati priliku. Inače, gospodo, želite li replicirati bilo kome od drugih, slobodno se javite. Pa mislim, jeste da smo mi ovdje gosti, hvala na pozivu. Ali isto je malo sve zajedno bez veze ova priča. Vi ste najbolji, vi sve znate, mi u državi smo gomila bedaka, što li već kako. Ljudi moji, to naravno nije istina. Neki od najvećih projekata u ovoj državi su rađeni u državi. Ja apsolutno priznajem realnom sektoru i da je propulzivniji, i da je brži, i da neka znanja definitivno ima i bolja, jer ih mora imati zbog konkurentnosti, zbog svega toga. Da se ne može uspavati na različitim stvarima, da mora biti brži, da mora biti u korak s vremenom, da mora puno više i brže trčati nego što to država trči. Ali dajmo si, budimo iskreni, ipak u toj državi, u tim ICT tvrtkama rade ljudi koji ipak nešto znaju, koji su ipak neke stvari napravili. Ja ću sam opet reći, da, reklama je, ali sustav e-građani napravio pamet u ove zemlje i pamet u ljudi koji rade u državnim tvrtkama. Isključivo tamo. Apisa, Fine, Carneta i drugih. Taj sustav je prije tjedan dana u Meksiku od nekakvih 29, ja mislim, ako se ne varam, ljudi je bilo u žiriju, već kako se to zove, iz 19 zemalja svijeta dobio nagradu ili priznanje kao najbolji projekt u Europi za 2015. godinu, za ovu godinu. To nije bez veze, to nije ništa, okay. To je velika stvar, samo treba molim vas. Prema tome, ono što smo radili kroz sve ove 4 godine, ono što treba raditi, definitivno raditi cijelo vrijeme na sinergiji realnog sektora i države i iskorištavati pozitivne stvari i jednih i drugih. Ali ne bih htio da odavde izađe poruka i ne želim niti dozvoliti da u stvari postavljamo tezu da je državna uprava zajedno sa ICT-im tvrtkama nešto što treba baciti, jer to nije tako. Shvatili smo vas, gospodin Marić. Pa gledajte, ovo je lijepo da smo mi dobili nagradu i to je super. Međutim, ponovo postavljam paradigmu zašto čovjeku treba rodni list. Znači, to je elementarno pitanje, meni ga osob meni ne treba. Znači, kad govorimo o e-građanima, Hrvatska je tu ispod prosjeka Europske unije dosta, znači u broju ljudi koji komuniciraju sa digitalnom javnom upravom, međutim, ono gdje smo najlošiji, daleko, u cijeloj zemlji, u cijeloj Europi, znači imamo 2 boda od 100, koji se mjere, znači u ovom digitalnom indeksu, je predavanje obrazaca koji su već popunjeni sa podacima od države. Znači, da vi kad dođete, da ne morate na papiru ispunjavati, ne znam što. Znači, to je ono gdje mi trebamo težiti, šta trebamo raditi. Iskreno, govoreći IT jezikom, napravljen je vreper oko 100 starih sustava koji ne služi ničem. Znači, možda je gospodin spomenuo. Kad su logirani sustavi? Jesam i nisam mogao malo pogledati ovaj. Ajmo dati reakciju, ja mislim se gospodin Smuk, samo kratko ovim replikama. Pa htio sam reći jednu stvar koja je jako važna. Spominjala se digitalna agenda. Ne? Digitalna agenda od 7 stupova, 4 se temelje na digitalnim identitetima. Ne? I ja mislim da ovo što je napravljeno sa e-građani, to treba pohvaliti, to je dobar projekt. Dosta je da smo stalno kritički i tako dalje. Ne? Bez obzira ako je čovjek iz druge stranke, ne moramo pljuvati po dobre stvari, dajmo se više ujedinimo i dajmo
glas za dobre projekte, a ne za stranke. Gospodine Mađerić. Pa vrlo jednostavno, ja bih se priklonio ovome da se sad ne trebamo mi tu nadmudrivati, jer ne znam, ORAH ima digital agenda, ima unutra, naravno, prema tome nemojmo jedni druge prozivati. Molim? Dobro da se priča, evo, digital agenda je danas pa, 10 minuta. Dobro, ali ne možete reći mi jedini to imamo, jer onda ću ja reći mi jedini imamo politiku informacijskog društva, što nijedna druga stranka nema, ali da repliciram na ovo, odnosno da dodam nešto. ORAH ima još nešto i vrlo jednostavno operacionalizirano kao prijedlog kako nešto riješiti. A to je da tijelo državne uprave ne može tražiti, ne smije tražiti od građanina niti jedan dokument koji već bilo koje drugo tijelo državne uprave ima. Rodni list je tu banalna paradigma. Primjer je puno bolji jer ja dolazim iz zdravstva. Rođenje djeteta. Apsolutna katastrofa u kojoj se mindset treba promijeniti. I ministarstvo, i matični uredi, i svi trebaju to napraviti tako da kada se dijete rodi, da sve dođe automatski kao što dolazi u Austriji i dolazi doma, dolaze doma svi papiri, jer se sve zna, osim naravno u slučaju ako se dijete nije rodilo u bolnici, što praktički ne postoji. Gospodine Seferoviću, kratko pa prelazimo na sljedeću grupu. Da, ja sam htio reći da samo mi imamo programu Industrije 4.0, mogu pročitati što je rekla Merkel. Ako poveže digitalne tehnologije industrijskog proizvodima i logistikom, odnosno Industrijom 4.0, Njemačka ima izglede da preuzme vodstvo. To mislim i za Hrvatsku. Gospodine Lučiću. Nažalost, mi ovdje cijelo vrijeme pokušavamo informacijsko društvo ICT smjestiti u neku politiku, u nekakvu birokraciju, kao da se ovdje radi isključivo o državnim poslovama. Nije, ovdje se radi o ICT-u koji kao realan i privatni sektor mora rasti, a država mu tu treba pružiti jedino pravni okvir za jačanje te vlastite ili tržišne ekonomije. Ono što zaista treba postati dio polisija, neću reći politike, nego baš polisija, jest obrazovanje i stvaranje novih kadrova. To se neće dogoditi samo od sebe. Htjeli ste reagirati, gospodine Ježka? Želim postaviti pitanje koje mislim da će determinirati sljedeće tri godine. Mikrofon. A to je, ako budete sudjelovali u izvršnoj vlasti, jedna riječ me zanima. Koje mjesto će imati u izvršnoj vlasti neko ko će biti zadužen za ICT? Je to ministar, je to e-Hrvatska, to agencija? Jedno mjesto, ja mislim da će to pokazati fokus i želju da se nešto napravi. Ajmo po redu, možemo okrenuti da ne krećemo uvijek od istih, gospodine Mađariću, jedna rečenica, riječ. Odlično, veliki prijepor smo imali, da li je to agencija ili je to ministarstvo, recenzent, svi ga znate, gospodin Sakač, on je inzistirao da to bude ministarstvo, mi smo to ostavili otvoreno, dakle, ili agencija ili ministarstvo. Gospodine Barać. Isto tako, znači, odgovor je tu. Prvo, Domoljubna koalicija ne dijeli fotelje, niti trenutno ovaj organizacija nije završena. Bar ministarstvo. Dobro, ali u izvršnoj vlasti, dakle, pozicija za IT sektor. Odgovor isto tako, međutim, ono što će biti razlika, znači, prijedlog je da premijer bude odgovoran, odnosno da on bude krovna institucija koja bi trebala nadzirati tu instituciju u državi. Znači, čisto kao bolu. Samo još jedna stvar. Znači, ono što moramo razumjeti je da je postoji di pada ICT u Hrvatskoj, u državi. Pada na dvije razine. Znači, zato što vi ne možete komunicirati ili sa premijerom, ili ne možete komunicirati sa ministrom financija. Znači, potrebno je imati jaku osobu koja će moći pomiriti te dvije stvari. Pitanje je samo koliko ste sektora obećali onda isto tako direktni connection sa premijerom. Samo jedna razlika. Znači, kao prvo, ako ste čitali program, znači u programu vrlo jasno piše tri stvari gdje mi kreiramo najviše poslova. To je znači ICT, small medium enterprises, to je poljoprivreda i to je industrija. Znači, ako gledate od 100.000 zaposlenih, 25.000 dolazi iz small and medium enterprises in IT i 25.000 iz industrializacije Hrvatske. Tako da, dobro. Ja ne znam ko je to rekao ovako. Gospodine Pariću. Pa ja ću reći ovako, Hrvatska je svoj put u ministarstvu uprave ovih završila i to je zbilja trebalo Hrvatskoj da u stvari postane dio uprave i da vidi probleme tamo gdje oni nastaju. Ono što je sigurno da u idućem mandatu, u toj 13. vladi, Hrvatska neće biti u ministarstvu uprave i da će biti na puno većoj razini, puno više, ajmo to reći, puno veću moć odlučivanja, razdvajanja i sređivanja stvari. Gospodin Ježine pita osobu, agencija, ministar.
to bi bilo smiješno da sad tako razgovaramo. Znači. Ali na više razine nego sada? Kao što sam rekao, na više razine nego sada. A, iskreno, nemam odgovor na to pitanje. Volio bi čuti koje su vaše sugestije, jedino što znamo da ne bismo tako nešto strogo centralizirali ili išli od, ne znam, ministra, premijera ili čega već. Sustavu treba dati tiše. Dobro, gospodine Cmuk. Pa svakako vidimo rješavanje tog problema u jednom, opet ću reći, sustavnom pristupu. Jer nije samo ICT zakinut. Mi imamo rastuće industrije različite. Imamo pametne specijalizacije gdje smo rekli da ćemo u idućem financijskom periodu usmjeravati sredstva u određena područja. Mi moramo naći ljude koji će voditi svaki od tih segmenata. Druga stvar, ono što moramo postići je da konačno vodstvo ove države digne ljestvicu na jednu ključnu temu, nama je to od tri prioriteta glavni, a to je obrazovanje, znanost, kontinuitet društva. Osoba, bavit ćemo se obrazovanjem kasnije, osoba u izvršnoj vlasti gdje bi trebala biti? Pa gledajte, smatram da za ministra to nije realno, ali smatram da bi pomoćnici ministra gospodarstva bili prikladne osobe zadužene za određene segmente. Gospodine, ali to je samo moja privatna ideja. Mi smo smatrali da bi to ministar i ministarstvo trebalo voditi. Još jedno ministarstvo. Jeste. Hvala vam puno, gospodine Žitnik. Želimo čuti vaše komentare i po mogućnosti pitanje. Jedan moment, samo ponukao mi gospodin Parić, djelomično kolega. Naime, ono što je interesantno za HUP, tu se radi o odnosu industrije i države. Gospodin Parić je rekao da je država svojim internim IT-om puno toga napravila. Meni bi čisto ovako zanimalo koliko ima tih internih zaposlenih informatičara u državnoj upravi, koliko je to od broja ukupnih informatičara u zemlji i taj odnos internog i eksternog. Koliko treba, raditi interno, znači da APIS, Carnet i ovi rade, a koliko treba raditi industrija. Naime, zašto to govorim, mnogo puta se u industriji vidi, veli pa gledajte, ovo što su ovi napravili taj projekt za 100, mi smo mogli napraviti za 50 da je bila prava tržišna utakmica. Pa mislim u tom kontekstu, interno i eksterno, koliko radi u IT-u, u državnom, i kako na to gledate? Evo da ne gospodin Parić prvi odgovori, ali želim čuti i vaše ostale komentare. Konkretne brojeve nemam pojma iskreno govoreći koliko... Oprostite, ali... Nemo iskreno zbiljano konkretne brojeve koliko gdje kojih ima, ne znam. Ja sam govorio o znanju ljudi koji rade na različitim mjestima. Država uvijek donosi odluku o ovisnosti na neki način klasifikacije bitnosti pojedinog projekta, tko će ga raditi i kako će ga raditi. Tako da su kroz zadnje 4 godine koliko sam ja bio u državi, neki projekti su rađeni zbilja u državi u internim državnim tvrtkama kao što je APIS, kao što je FINA, kao što je CANET, SOP ili takvi projekti, dok su neki projekti rađeni u principu sa ljudima javnim natječajima u realnom sektoru. Jedan od zadnjih projekata koji je bio jedan od većih zvučnijih projekata, to je Data Gov.hr, portal otvorenih podataka koji je napravljen rađeni javnim natječajima. Tako da tu ne postoji nekakva formula koja će vam dati izračun što, gdje, kako treba. To je pitanje pristupa i politike na neki način. Gospodine Lučić? Ja nikad nisam radio u državi, zaista ne znam dovoljno o tim procesima. Dolazim iz realnog sektora i naš glavni cilj je da ta znanja prenesemo u državu kako bi učinili boljom, konkurentnijim. Gospodine Cmuk, odnos interno-eksterno kada je država u pitanju, koliko bi po vama možda država trebala odstupiti tako da poticaj privatnom sektoru u ovom segmentu? Pa gledajte, ono što je činjenica da državni sektor nije interesantan IT. I onaj koji je stručnjak, kad gleda novce koje može dobiti u privatnom sektoru i u državi, stvar je smiješna i jasna samo po sebi. Zato imamo takav IT sektor. Ono što sam rekao ovdje, kad gledamo ovaj ovicaj slav, problem ICT-a je problem kadrova. Ako država, ako politika ne stavi obrazovanje i znanost u samu srž i fokus svojeg programa, ja ne znam kako se može desiti uopće dostupnost takvih ljudi i drugo privlačnost ljudi da u tako nešto... Rekao sam obrazovanje, ćemo posebno sada čujem, samo, tražim samo reakcije vezane za pitanje gospodina Žitnika, gospodine Seferoviću. Kako bi reakciju mogao imati ako ni gospodin ne zna koliko ima ljudi koji rade unutra? Prema tome, ja još manje mogu znati koliko... A kako biste voljeli da izgleda sustav? Pa... I omjer? Ni to ne znam, pošto ne znam koliko ih ima u ovom momentu, pa ne mogu ni usporediti, ni znati šta bi bilo optimalno za to. Gospodine Mađariću? Pa, ipak, u nekim segmentima se zna koliko informatičara negdje radi, ovaj postotak koji je ovdje rečen
je naravno puno, puno bolji nego u inozemstvu, nego što je kod nas. Onaj banalni primjer, po bolnicama radi malima jedan do dva informatičara, nikakav natječaj i nikakvu šemu u kojoj će oni kvalitetno nešto nabaviti se ne može napraviti, a situacija je ta, i ko što je ona i napisao unutra, da mi trebamo imati središnje tijelo koje će biti servis državi, ne samo da daje optiku i servere, nego da bude stručni, da može recimo zajednički nabavljati samo kroz economy of scale, za razliku od stotina i stotina tijela javnog sektora koji samostalno nestručno nabavljaju, će se desiti to da ćemo ostvariti prednost. Ja ću vam reći samo jedan primjer koji je vrlo balansiran između dvije opcije koje se smjenjuju političke na vlasti, a to je Ministarstvo socijalne skrbi, koje prije 6 godina kako je nabavilo nekakav softver za 40 milijuna kuna koji nikada nije pušten u funkciju, a u ovih 4 godine se od onoga što se planiralo prije 6 godina zapravo napravio tek vrlo mali dio. To dokazuje da treba postojati neka, grubo ću reći, informatička vlast koja će funkcionirati i dati potporu i ministarstvima i ostalim tijelima državne uprave. Prije što gospodin Parić reagira, samo još i gospodin Barać da vas čujemo, vi ste već rekli da ne vidite svijetlu budućnost javnih poduzeća u ovom sektoru. Nemojte na meni stavljati riječi u usta, nisam ja to tako rekao. Ja sam rekao kakva je situacija danas. Znači, kad prvo da se razumijemo, tu se slažem sa gospodinom Parićem, znači, kvaliteta ljudi postoji, međutim nije problem u ljudima, problem je u procesu, problem je u načinu na koji se radi. Međutim, evo, tu su sve gospodarstvenici i ono što država po HDZ-u i što smo napravili u programu, znači što treba napraviti, država treba omogućiti playing field za naše tvrtke. Znači, najbolji primjer zašto smo mi ovako visoko na korištenju određenih usluga je e-zdravstvo. E-zdravstvo je zato napravljeno samo zato što su tvrtke imale priliku to raditi u Hrvatskoj. Znači, ako mi damo hrvatskim tvrtkama mogućnost da rade, znači da ih pozovemo jednostavno da koriste svoju infrastrukturu koju država ima i da sudjeluju u toj informatizaciji, odnosno u reformi, a onda će oni moći to i prodavati. Znači, kroz to možemo izgenerirati reference. Gledajte, ja radim, evo sad kad sam pričao, ponavljam, 20 godina u izvozu. Prodajemo od nemila do nedraga. Vi ako nemate u domaćoj zemlji referencu, pa s vama niko ne želi razgovarati. Jasno, gospodine Marić, htjeli ste reagirati? Ma da, čisto jedna netočnost tipa vezano u sustav socijalne skrbi i njihov informacijski sustav. To je informacijski sustav napravljen isto od jedne privatne tvrtke i istina je da prije 4 godine, tako reći da nije postao, je bio u totalnom rasulu. Danas je to jedan od najnaprednijih informacijskih sustava u državi, ja ne znam kako, ne znate za to, ali prije 4 godine sustav socijalne skrbi nije imao niti jednu ozbiljnu bazu podataka koju su mogli dobiti bilo kakvo stanje u cijeloj zemlji. Danas imaju baze svega, apsolutno sve. Čak što više, u ovom projektu države bez papira može se reći da su možda daleko najviše otišli od svih, jer ako vam je poznata usluga u socijali, takozvane zajamčene, minimalne zajamčene naknade, korisnici toga trebaju doći u socijalne šaltere, centre, samo sa osobnom kartom. Svu ostalu papirologiju koja im je potrebna, od imovinskog stanja, od nekretnina, plovila, vozila, čega god hoćete, rodnih listova, vjenčanih listova, sve rade za njih, oni tamo službenici kroz taj informacijski sustav. I tu, samo trebam, tu u principu funkcionira ovo što vi pričate, država bez papira, da ljudima ne treba ništa osim osobne karte. Ali da bi cijela država došla u takvu situaciju, to je put. To ne možete dobiti za godinu dana, ni za dvije, to je put koji će trajati. Moramo ići dalje, znam da ćete reći da nam ne treba vjenčani list ili već nešto, slažem se, ali moramo otvoriti nove teme. Obrazovanje i edukacija kao problem ovog sektora. Namjerno smo ostavili ovaj slajd da stoji cijelo vrijeme. 2000 radnih mjesta se otvara, 850 novih ljudi može konkurirati godišnje na njih. Kako kratkoročno, a kako dugoročno rješavati taj problem, gospodine Cmuk? Gledajte, strukturalne reforme ne možete raditi kratkoročno. To je vrlo jednostavno. Što biste radili kratkoročno, što biste radili dugoročno? Ono što bi radili je svakako stavljanje, i to je malo apstraktno, ali da bi stavili obrazovanje u znanost, i visoko obrazovanje i znanost u fokus društva,
Vi to morate napraviti na najvišoj razini. Kad bi se počeli, što je rekao kolega, ministri svađati oko toga ko će biti ministar obrazovanja, i kad bi se stvari počele tako raditi, onda bi jednostavno sustav prodisao. Mi danas imamo nepismene profesore koji uče pismenu djecu. To se treba mijenjati. Mi imamo ovdje problem 5000 nezaposlenih koji moraju ući u sustav cjeloživotnog obrazovanja. To je možda jedan od modela koji može kratkoročno nešto promijeniti. Jel? Ono što je dugoročno svakako fokus, to su kurikularne reforme. Mi ih moramo raditi. Mi danas nemamo statistiku oko toga koliko djece, studenata izlaze iz srednjih škola, iz fakulteta u određen domen. Nemamo strukturirane nazive za ta zanimanje, niti imamo potrebe industrije u tom segmentu i anketu je užasno teško napraviti. Rado na tome znam. Gospodine Seferović, isto pitanje, što kratkoročno, što dugoročno napraviti? Jesu li možda radne dozvole po puno jednostavnijem modelu za ovaj sektor rješenja? Ja bih sad govorio o obrazovnom sustavu. No, u obrazovnom sustavu trebalo nakalimiti nove profesore, mlade snage, izvana, jasno iz Amerike, iz Engleske, iz anglosaksonskih zemalja koje vode u ovom području, da pomognu kadrovima koji su već u našim visoko obrazovnim ustanovama. To je praktički kalimljenje novih profesora koji će dati jednu novu snagu. To je u kratkom roku. U dugom roku, u dužem periodu, treba osnovati jednu novu, potpuno novu visoko obrazovnu ustanovu koja će biti formirana na bazi takoj da daje najkvalitetniji stručni kadar iz IT-a na nivou Evrope. To će dovući mnoge studente iz raznih zemalja. Baza bi bila i osnova ideje jedan obrazovni sustav kakav ima anglosaksonska zemlja kao Engleska i Amerika. Jasno. Gospodine Mačariću, isto pitanje. Kratkoročno, kako pomoći sektoru, kako dugoročno? Kratkoročno je vrlo jasno, dakle, postojeće kadrove treba kroz cjeloživotno obrazovanje, dakle, korisnike sa ECDL-om, po ECDL-šemi obrazovati, a naravno dugoročno treba vrlo jednostavno mjeriti što neke ustanove i rade, kakva je zapošljivost i na kojim poslovima kadrova koji izlaze. Dakle, ustanove trebaju biti plaćene od strane države, a one koje školuju informatičke kadrove koji se ne mogu zaposliti, ti nažalost neka plaćaju sami ako žele. U ovoj godini 1150 radnika nedostaje industriji, radne dozvole. Radne dozvole, mislim, mi smo otvoreni i u svakom slučaju ako ne damo radnu dozvolu, onda će neko iz inozemstva za nas raditi ovdje osnivanjem firme u inozemstvu, u regiji, prema tome zašto ne dati radnu dozvolu jer onda porez plaća kod nas. Gospodine Marić. Pa slažem se, znači postoje dvije komponente, znači kratkoročno i dugoročno što možemo napraviti, međutim nemojmo zaboraviti ova elementarna činjenica kad govorimo ne samo o digitalnoj ekonomiji nego o digitalnom društvu. Znači da bi se društvo razvijalo vi trebate imati pristupačnost, vi trebate imati vještinu. Znači pristupačnost, govorimo o tome da je sve ono što je danas digitalno, što je svima nama normalno, da je pristupačno širokom spektru ljudi i da se te vještine razvijaju. Znači vrlo konkretno, znači u idućoj školskoj godini ono što je prijedlog, a to će kolege koji se bave obrazovanjem, znači treba popularizirati, jednostavno treba približiti ljudima digital. Znači ljudi se boje tehnologija i zato bježe, zato tako reagiraju. Znači od predškolskog odgoja, osnovne škole, nekakav predmet, te društva i ono što je najbitnije u srednjim školama, znači da se stvori taj demand kroz koji će i mlađi ljudi i svoje roditelje obrazovati, znači dva elementarna predmeta, nekakav e-biznis i e-government. Znači da kroz mlade ljude i kroz dugoročnu tu transformaciju mi potičemo taj supply i kod odraslih ljudi. A pitanje je... Kratkoročno, znači vidite, evo tu ima ljudi iz akademske zajednice, sveučilište je autonomno, država financira, odnosno trenutno ministarstvo financira sveučilište na taj način na koji financira, da novce i koliko ja vidim trenutno ministarstvo, njih ne zanima kud se šiftaju ti novci. Znači to je na autonomnom... Radne dozvole. Ukoliko to industrija traži, hrvatska industrija, ukoliko to je stav zajednički, znači da je to Hrvatskoj potrebno, zašto ne? Gospodine Paričev. Kratkoročno, definitivno, suradnja svih u sektoru koji postoje u državi, cijeloživotno obrazovanje, prekvalifikacije,
projekti kao što su skills, ako postoji potreba, definitivno radne dozvole, zašto ne. A dugoročno jedna ozbiljna reforma sustava obrazovanja. Pri tome ja ne razmišljam kad pričamo o toj reformi, to je učenje škola traje 9 godina, 10 ili 8, nego implementacija ICT-a u obrazovanje kroz cijelo obrazovanje. I to ne samo na način kako se najčešće danas dešava da djeca uče što je disketa, što je hard disk, nego pričam o tehnologiji, o životu s tehnologijom, ono primijenjenoj tehnologiji. Kako na najbanalniji način, malo prije smo pričali na hodniku, kako kupiti preko interneta kartu na optimalnom putem avionsku do nekoga mjesta. Imate situaciju da u Hrvatskoj uistinu danas najbolje za edukaciju u tom aspektu čini internet i eBay recimo. Znači, ljudima treba nešto učiniti zanimljivim da bi nešto naučili. A naše školovanje danas, kad ja sam ti u pitanju, se svodi kao učenje povijesti na bubanje činjenica. Mislim da je to promašaj. Treba ga mijenjati u tom aspektu. A u tom aspektu onda treba mijenjati nastavno osoblje. I to je zbilja dugoročno, za tako nešto treba jedna ozbiljna reformacija. Gospodine Lučić. Ok, što se kratkoročnih mjera tiče, slažem se s kolega da se mnogi ljudi boje tehničkih predmeta, znanosti, tehnologije i tako dalje, no osim popularizacije takvih predmeta u našem višem školstvu, mi moramo praktički educirati mlade ljude o tome kako tržište rada zaista funkcionira. Zato što ja recimo, ja sam vlasnik firme za obrazovno i karijerno savjetovanje i puno naših klijenata čine srednjoškolci koji se tek usmjeravaju. Ja se uvijek iznova šokiram do koje mjere ti ljudi naprosto nisu svjesni u šta ulaze, što koji posao znači, koje vještine su im potrebne itd. I osim što ćemo popularizirati ICT kao obrazovni sektor, mi naprosto trebamo ljudima ukazati što se događa sa tržištem rada i pokazati im da za 30 godina 60% trenutno aktualnih poslova nestaje. A što se tiče dugoročnog segmenta, naravno da smo za duboku reformu obrazovanja. Ja sam recimo samo osnovnu školu završio u Hrvatskoj. Ja sam i srednju i oba dva fakulteta završio u inozemstvu, tako da sam i povratnik iz inozemstva i bio sam izložen kao i drugi kolege s liste najboljim praksama. Tu naprosto trebamo učiniti poveznicu između realnog sektora i obrazovanja i također za olakšati zapošljavanje. Meni recimo kao komercijalnoj tvrtki nije zakonski dopušteno da uzmem praktikanta volontera. Znači, njega se mora plaćati, iako ga ja puno učim, ja zaista, mislim, plaćam svoje ljude, da se razumijemo, ali jednostavno, volio bi imati još nekoliko ljudi koji bi zaista educirao, jer mnogi od nas koji su start-upovi su naprosto educirani, probitačni, znaju bolje nego što znaju mnogi drugi stručnjaci ili predstavnici obrazovnog sektora. Prima tome, radi se o sinhronizaciji. Imamo pitanje, gospodina Balena. Dakle, htio sam pitati jednu stvar, vezano za to kad se naprave reforme o kojima pričate, znači dovedete reforme, što ćete vi promijeniti da zapravo možete početi upravljati sa sustavom? Dakle, sa sustavom obrazovanja u zadnjih 20 godina ne upravlja Ministarstvo obrazovanja, niti ministar. Upravljaju autonomne institucije s jedne strane na visokom obrazovanju, a na srednjem paralelno neke institucije koje se opiru promjenama. Ja ću reći, mi smo prije 5 godina napravili u suradnji sa FER-om zajedno i sa HUP-om promjenu programa tehničara za računalstvo za srednje škole. Taj program je još danas u eksperimentalnoj fazi. Idemo redom, gospodine Seferoviću, kako upravljati obrazovanjem? To se može vjerojatno primijeniti na ostale sektore u jednoj rečenici. Da, ako ostane ovakva situacija, bit će još 5 godina u eksperimentalnoj fazi. Ne, ja se vraćam opet na isto što sam rekao prije, mislim, tri puta ponavljam je izlično, ali reću, osnovati kompletno novu visokoobrazovnu instituciju, fakultet, na kojem će predavati najkvalitetniji kadar iz svijeta. Jasno. Gospodine Đerčiću. Vrlo jednostavno, tu vidim puno kolega sfera, nijedan sustav ne može funkcionirati ako nema povratne veze. Jedina povratna veza je upravo ona koju smo mi kora predložili, koju sam već jednom rekao, sad ću ponoviti jer se ponovno postavilo to pitanje, kako je zapošljavanje tih stručnjaka, takva treba biti dotacija državna i za određene predmete prema visokoškolskim ustanovama. Gospodine Bareću, kako tu reformu koju najavljate protjerati kroz sustav? Što se tiče znači srednjoškolskog obrazovanja, mislim da tu neće biti nikakvih problema. Međutim, što se tiče sveučilišta, ponavljam, sveučilište je autonomno i treba i pomoć od sveučilišta. Sveučilište je demokratsko i onda znate da u određene, i ovo je dobra ideja, da u određene sektore se ulaže, odnosno, gledajte, svaki student je podjednako jednak. To je demokracija, to je tako. Gospodine Pariću.
Ja prije svega mislim da ovo nije pitanje za ovaj panel, u principu kako sve to zajedno... Ali zamislite bilo koju reformu koju želite protirati kroz sustav? Mi pričamo o ICT reformama, ne o reformi obrazovanja, tako da ako hoćete da postanemo kandidati za ministra znanosti, onda možemo. Mislim, ja se slažem na čelu sa kolegom Mađarićem da u stvari treba povezati cijelu tu priču i na neki način cijeli sustav vrednovati puno većim uplivom poslovnog i realnog sektora u akademski svijet. Mi danas imamo da su fakulteti, odnosno sveučilišta i akademski svijet jako teže ka tome da se izoliraju žicom i kite se titulama, a nema puno upliva ovog praktičnog svijeta, praktičnog znanja u cijelu tu priču. Ja osobno mislim da je to prvo osnovni preduvjet da bi sve zajedno pogurali naprijed, da se sve to zajedno izmješa. Ali opet kažem, to je zbilja tema za neki drugi okrugli stol. Dobro, gospodine Vučiću. Pa ja bih se složio sa većinom stvari koje su navedene, kao što sam i sam ranije naglašavao da je potrebno povezati realni sektor i obrazovanje, a to će biti moguće uz posebno našu debirokratizaciju trenutnog sustava koji je zagušen sa svim tim pravnim regulativama, titulama, titulama bez vrijednosti itd. Također, ne bih se sasvim složio da su u dovoljnoj mjeri akademske institucije kod nas autonomne. Ja se zalažem za još veću autonomiju individualnih institucija kako bi se one međusobno mogle natjecati. Takva je situacija recimo u Finskoj koja je broj jedan po apsolutno svim parametrima obrazovanja u Europi. Gospodine Cmuk. E sad je lako biti pametan kad si zadnji. Pa gledajte, ja se ne bi složio s kolegama. Opa. Zato što postoji jedna stvar koju zaboravljamo, a to je da postoji strategija znanosti i visokog obrazovanja koja je izvrsna. Izvrsne. Radili su i stručnjaci i ta se strategija ne provodi. To je naša stvarnost. Opet ću se vratiti. Rekli su za naš program da je najbolji u 20. godina koji imaju Hrvatska, koje Hrvatska ima i to nezavisni mediji. Strategiju obrazovanja i znanosti treba provesti. Ono što se ovdje čuje, improvizacija, ispričavam se svima, zaista u znanosti i obrazovanju ne bi trebalo biti mjesta improvizacije. Ako ovdje ozbiljno mislimo raditi, onda bi trebali znati što hoćemo napraviti. Mi to znamo. Dobro. Ja ću sad zamoliti vrijeme nam curi naše komentatore da zbirno kažu pitanja koja im se čini da su proizašli iz ovoga, a onda ću vas zamoliti da jednako zbirno i na njih odgovorite. Pa ja bih molio gospodina Barača dva pojašnjenja. Prvo ste u onom početnom pitanju, mi se čini da se zalažete za privatizaciju državnog IT-a, a poslije ste rekli nemojte stavljati riječi u usta. Pa sad, znači, prvo pitanje konkretno, da li ukoliko Domoljubna koalicija dođe na vlast, da li će privatizirati državne tvrtke tipa APIS, Odašiljači i Veze i FINU? Evo konkretno pitanje. Pa mislim, hvala na pitanju. Sigurno njihova uloga neće biti ovakva kakva je danas. A zašto, znači trenutno uopće ne isključujem i druge opcije, međutim sigurno neće ostati ovakvi i sigurno se neće ponašati na tržištu ovako kako se sad ponaša. To mogu obećati. Dobro, ako ima neka replika, već se tu neko javlja. Ja se javljam ako možete. Ajde, slušamo. Hvala. Pa vidite, prije 4 godine, uistinu, od svih novih stvari koje danas imate u ICT u liberalnom traži, postojale su strategije i različite studije. Sve ovo što danas postoji, htio neko to vidio kao dobro ili kao loša činjenica da postoji, u istini su radile i javni sektor, taj realni sektor i državne tvrtke. I nakon 4 godine kad su konačno postavile te državne tvrtke i sebe na zdrave temelje, i projekte na zdrave temelje, i progurale stvari koje su zbilja odlične, od fiskalizacije, preko JOP obrazaca, preko... Replika je? Tamo završao, upravo završao repliku. Sada sve to zajedno okretati je, vjerujte mi, ponovo gubitak od 4 godine, mada i put u pakao popločan dobrim namjerama. Dobro. Ali razmislite o tome, vjerujte mi, to... Gospodine Tomiću. Dakle, samo kratko, jedna rečenica o obrazovanju. Nije vam problem niti u strategiji koja nije provedena, nije problem niti u ocjenama kako ju vi želite promijeniti. Problem je u tome što djeca to ne žele. Ja imam dvoje takvih, ne žele i niko ih nije naučio da žele. Dakle, nije problem uopće u nikakvim strategijama. Ali ajmo se vratiti sada malo na gospodarstvo. Koliko je u publici IT poduzetnika? Ajmo ruke u zrak. Znam da vas je puno, a ne vas baš biti tako malo. 5, 10, 15, 50. Dakle, koliko od vas je platilo OKFŠS? Znači, uopće korisnu funkciju šuma.
Koliko vas je od vas platilo turistički doplatak državi? Svi. E sad vas ja pitam sve, tri mjere, što ćete napraviti kad dođete, ako dođete na vlast? Idemo, počet ćemo od recimo gospodina Mađarića, on nije dugo bio prvi. Dakle, tri mjere da rasteretite sektor. Tri mjere za općenito o ICT-u ili rasterećenje sektora. Rasterećenje sektora. Rasterećenje sektora je ono što smo mi u Orahovoj unutra napisali. Prvo, dati mogućnost da ICT sektor posluje ekonomičnije, to i da za gospodarstvo i za javni sektor daje jeftinije usluge. To je micanje od licenčnog softvera u dijelu kojem je to moguće prema open source-u. To drugim riječima znači da tu imamo veću vlastitu dodanu vrijednost, a druga stvar je obavezati principale, dakle firme koje ovdje prodaju prije svega licence, da imaju veći offset, jer ako jedan Đuro Đaković može raditi za Patriju dio proizvodnje oklopnih vozila, onda puno više može i ICT domaći raditi u suradnji sa velikim kompanijama koje uglavnom preko domaćih distributera prodaju ovdje svoje licence. Gospodine Barači, kako biste rasteretili sektor? Znači, u programu je vrlo jasno rečeno da će se pod ulasku na vlast ukinuti 50, više od 50 parafiskalnih nameta. Znači, mislim da je to elementarna stvar. S druge strane, kad govorimo o rasterećenju sektora, ajmo pokušati gledati kako taj sektor može biti konkurentan. Znači, moje osobno iskustvo, pretpostavljam i ostalih izvoznika softvera, veliki problem je porez po odbitku. Znači, mi radimo to u intelektualnom kapitalu i to je nešto što je oporezivo svugdje, ne znam, u Americi je porez po odbitku 30%. Znači, ako vi sad prodate softver u Ameriku, oni moraju stegnuti 30%. I to je već ozbiljnija stvar. Znači, mi neke double taxation treaty u Hrvatskoj imamo iz 89. što smo preuzeli iz Jugoslavije. To je neozbiljno. Znači, kad uspoređujemo se sa Švedskom, sa ozbiljnim izvoznim zemljama, Izraelom, slično, znači, to je nešto što država može, mora kroz gospodarsku diplomaciju napraviti. Znači, to je baš direktan utjecaj na konkurentnost sektora i ponavljam, omogućiti ljudima da rade prije svega u Hrvatskoj, za Hrvatsku, a onda da izvoze. Gospodine Pariću, mjere koje vam biste ako ponovno budete u mogućnosti rasteretili sektor? Prosto ima jedna bomba, to su mi rekli da moram reći, ali nije bomba, ozbiljno. Znači, ukidanje poreza na dobit za startupe u 3 godine prve. Ok, dobro. Ja sam čekao to pitanje, gledajte. Znači, samo sekundu, govorite o startupima. Dakle, u Hrvatskoj je IT sektor 50 najvećih kompanija ove godine zaposlio 500 ljudi. Startupi 100. Znači, a startupi nisu ni 100. I pitanje je su ti ljudi u startupima dobili plaću ili rade u uvjerenju da će jednog dana nešto zaraditi na tome. I sa ključnom idejom, otići van i prodati se. Ove firme su, danas imaju neke 500 ljudi, 580, a neke imaju i 1900. Znate jako dobro na pohvalu. Dobro, ja mogu. Znači, ponavljam dvije stvari. Država mora ovim velikim tvrtkama omogućiti način na koji one funkcioniraju. Međutim, ako mi želimo popularizirati ICT, ako mi želimo privući ljude tu, pa zašto mi ne bi bili svjetionik u Europi koji ne znam ima takvo porezno opterećenje za startupe? Naravno da to treba Hrvati takvi kakvi jesmo, znači treba onemogućiti zlouporabu bilo toga. Kad firma prestaje biti startup? Pa nakon 3 godine. Dobro, ok. Idemo dati riječ i ostatko gospodine Pariću, mjere koje biste vi željeli. Rekli ste im jasno, nakon 3 godine nije startup, dobila je oslobođena. Jasno ste definirali mjeru. Ali nema dobit prve 3 godine. Pa što? Mogu ja sad malo biti malo zloće sad, pošto je kolega Tomić u stvari demistificirao tu mjeru i pokazao da je to prodavanje magle, ja mogu definitivno u stilu i premijera Milanovića reći da ćemo mi to napraviti za 4 prve godine. Tako da, to su ono stvari koje su malo smiješne. No dobro.
Samo da završim. Jedna od bitnijih stvari, to su parafiskalni nameti. Ja ne baratam točno s brojkama, ali koliko se sjećam, bilo je kad je SDP-ova koalicija počela ukidati parafiskalne namete, imali smo negdje oko 500-tinjak različitih naslijeđenih parafiskalnih nameta, mislim da smo i danas sveli negdje na 300, tako nekako. Mislim da je to definitivno pravi put i tu se slažemo. Mi ćemo i dalje nastaviti, ajmo reći, sa ukidanjem parafiskalnih nameta koji istinu nema i smisla, jer to je opterećenje koje nema nikakvog smisla. Samo da prođemo krug pa ćemo onda sa pitanjima gospodina Vučiću. Pa definitivno ukidanje parafiskalnih nameta, uključujući mnoge nebuloze kao što su obavezno članstvo u Hrvatskoj gospodarskoj komori, obavezno ovo, obavezno ono, gdje vas nitko ne pita da li vi kao pravni subjekt ili firma želite uopće biti član nečega, a morate plaćati članarinu i sada govorimo ono što već svi ovdje znate. Nadalje, aktivnije povezati obrazovne institucije s tvrtkama kroz programe koje će tvrtke same izrađivati, a to su stručne prakse, ali ne na način da država uvjetuje razno razna stručna osposobljavanja državnim novcem koji je vaš novac, što na kraju znači da je to čisto i mazanje očiju i demagogije, od koje na kraju krajeva, osim razlike u brojkama, nekakve konkretnog rezultata na tržištu vidljivog neće biti. I zadnji, općenito olakšati poslovanje za nove ICT tvrtke sa raznoraznim olakšicama. Ja recimo kad sam kretao, ja sam naivno odlučio iskoristiti poticaj za samozapošljavanje i dato mi je nekakvih 30.000 kuna koji ja uopće nisam vidio u godinu dana, nego je to se otišlo na poreze i na doprinose, a umjesto da su mi rekli, ok, godinu dana si oslobođen od svega, evo te digni se, radi u miru, pa onda počni plaćati. Ne, to je bilo iz jednog džepa u drugi džep, što matematički nikako ne stoji, ali naravno da je to trebalo proći kroz HZZ nekoliko gospođa koje su lupale žigove kako bi opravdale svoje zaposlenje i te stvari. Gospodine Cmuk? Jedna od stvari za koje se mi zalažemo je politika zasnovana na dokazima. To je naš temeljni princip. U ovom segmentu mi ne bi poticali nužno startupe, nego bi napravili opsežnu analizu i vidjeli gdje je zaista najveći rast. Prvenstveno bi bio vezan na izvoz i na firme koje izvoze. Razdvojili bi stvar koja je krivo statistički povezana s to problemom. Evo jedna analiza na... Ne, odlično, ovo su odlični, Hrvoj je to odlično napravio. Trebaju nam podaci koji će onda usmjeriti politiku u pravom smjeru. Međutim, ono što sam zapravo htio reći, složiti se s kolegom, naravno, i problem dvostrukog oporezivanja i problem fiskalizacije itd. Međutim, ono što je ključno, što ste vi pitali prije, zašto je vašoj djeci ICT neprivlačeno? To je pitanje. Bila su istraživanja, kolega je o tome pisao, da je 2013. mislim da je napravio opsečno, rekli su da je ICT težak. Razumijete? Ono što je u Hrvatskoj problem je da se težak rad i znanje ne cijeni. I ne cijeni se zbog ovakve politike. Gospodine Seferoviću, mjere koje biste vi? Mi bismo prvenstveno olakšali statut poreznim olakšicama i stručnim kadrovima koji bi pratili u početku. Zatim bi u domeni gospodarske i financijske reforme smanjili poreze, uvede poticaje na rad i firmi koji su već u toku i velikih i malih firmi. I morali bi kod novih firmi smanjiti osnivanje problematike i poteškoće kod osnivanja firmi i investicija. Gospodin Dujmović ima pitanje, pri samom smo kraju, znači da nam još 15-20 minuta. Ja sam samo htio prokomentirati jer se ponavlja nešto, u stvari počeli ste o porezima, withholding tax muči u stvari samo prave softverske izvoznike jer se odnosi kad prodajete licencu. I ispričat ću vam sad jednu kratku priču simptomatična za nekomunikaciju države i poduzetnika. Ja dosta izvozim i mi plaćam jako puno withholding taxa. To znači da mi strane države zadržavaju porez na dobit koji bi platio Hrvatskoj državi. Ja smo često pričali, pokušali pričati s poreznom upravom upornošću jedne gospođe iz vlade, nas je primila ravnateljica porezne namrštena i u 5 minuta na kraju smo se ono s prijateljenom objasnili da postoji direktiva Europske unije koja nameće da unutar Europske unije se za licence ne smije ono zadržavati withholding tax, ali se direktiva ne primjenja automatski, nego morate tražiti njenu primjenu. Rezultat toga da će samo u sljedećoj godini nas nekoliko, inače pozivam sve na CISEX Friday u kojem ćemo imati temu o porezima, jer smo to odbili, znači samo nekoliko će nas ono par milijuna kuna više uplatiti u hrvatski proračun umjesto u strani.
A što se tiče dobrog tekstilita s Amerikom, to će poznati stvar, to nije neozbiljnost naše države, ARS nas ignorira već 20 godina. Ali porezi i porezna, kad bi ravnateljica porezna jednom godišnje primila jednu grupu, mislim da bi se kao na silu spriječilo. Ispričavam se, gospodin Ježanić, u mojim sredini. Ali htio bi se nadovezati na stvar. Mi izbori su za 6 dana. Znači, nek damo još 30 da se formira neka vlast. Mi sve pričamo pro futuro, bit ćemo, vidit ćemo, pa ćemo možda ovo, pa ćemo ovo. Pa, gospodo, imamo, pričali smo, ICT utječe na obrazovanje, na obranu, na socijalnu skrb, na ovo. Znači, promućeno kroz sva ministarstva. Mi danas znamo vjerojatno u vašim koalicijama ko bi trebao biti ministar financija, ko bi trebao biti premijer, ko bi trebao biti ministar obrane. Ako se ne zna konkretne osobe, nema konkretnog osobe koja će to voditi, koja će biti odgovorna za to, koja će to kroz međuresorna ministarstva provesti, ako nemamo rokova i plan i financijska sredstva u budžetu, opet ćemo pričati za 4 godine vrlo slično. Mislim da ću ja ipak morati postaviti pitanje u ime telekom operatera konkretno, jer njih muči nekoliko stvari. Kako ih stimulirati na investicije, umjesto da ih se destimulira, pitaju vas telekom operateri. I drugo vrlo konkretno pitanje koje su oni postavili je pitanje smanjenja, na primjer, harača na radiofrekvencijski spektar, odnosno dosljednost u postavljanju države prema poduzetnicima. Krenut ćemo ovaj puta od gospodina Parića, mislim da vi niste bili nijednom još prvi. Ajde, može. Ovako, pitanje telekoma, Adrian Ježina, podsjećam na objedinjavanje... Ne, samo su se drugi strateški postavili. U ime njega ste postavljali pitanje, zato kažem. Podsjećam na objedinjavanje optičke infrastrukture. Prije 4 godine smo na istom ovakvom okruglom stolu pričali o objedinjavanju optičke infrastrukture koja se nalazi u tvrtkama u državnom vlasništvu i tad je izgledalo dosta onako science fiction sve zajedno i većina nije vjerovala u tako nešto. 8.500 km optičke infrastrukture se danas po prvi put nalazi, odnosno je danas već godinu nešto dana, pod jednim mjestom upravljanja. I prvi puta se kompletna ta infrastruktura koristi za, ajmo to tako reći, gradnju optičke mreže, one agregacijske, nakon toga i one lokalne optičke mreže, kako bi se digla rasprostranjen širokopojasnog interneta u Hrvatskoj. To je nešto što je konkretno učinjeno iza telekoma, da se neki telekomi veoma bune kad je tako u pitanju nešto. Međutim, koristeći fondove Europske unije, gdje se baš za ove projekte nalazi par stotina miliona eura i gradnjom svega toga, Hrvatska će se definitivno dići, i to vrlo jako i vrlo visoko, u narednom periodu od 5-6-7 godina, ovog 14-20, po zastupljenosti širokopojasnog interneta u Hrvata. Ako se tako nešto napravi, ja sam duboko uvjeren da hoće, bolja pomoć telekomu od toga ja i ne vidim. Dobro, gospodine Lučiću, kako telekome učiniti partnerima, stimulirati ih u investiranju? Vrlo jednostavno, smanjiti drastično papirologiju, maksimalno pojednostaviti procese. Drugo, sve bi bilo prodavanje demagogije, jer trenutno su procesi zaista i dalje prekomplicirani, ali volio bih reći da nijedna od velike koalicija neće biti u stanju provesti reforme koje pogoduju ICT-u, jer ICT, reforma oko ICT-a je samo jedan od kotačića o kojem ovisi, odnosno koji je ovisan o općenitoj reformi javne uprave, jer se tu radi o ogromnom broju kadrova iz HDZ-a i SDP-a koji su zakrčili javnu upravu i radi se o njihovim glasačima, debirokratizacijom. Gospodine Cvuk, htio sam prešutiti ovaj odgovor, ali onda opet. Gledajte, opet zabijamo glavu u pijesak. Telekome zanima profit. Ono što znamo da ga donosi je novi ICT. Znamo šta je to. Internet of Things donosi njima toliko prometa. Big data, razumijete, oni tu imaju prostor široko more. A mi smo se zakopali u širokopojasni pristup koji je dobar i koji je super, razumijete, ali ajmo se okrenuti visokim tehnologijama, ajmo se okrenuti novim ekonomskim modelima, pa ljudi, nemojmo ravariti. Gospodine Seferoviću. Širokopojasni internet je baza svega i mislim da još nismo na nivou Europe, a pogotovo na nivou Amerike. Što se tiče stimuliranja telekoma, najinvestiranje... Stimuliranja trebalo bi ga stimulirati što više, da što manje troškova prebacuje na građane. Dobro, gospodine Mađeriću. Pa, nažalost, to nije slučaj, čujemo sad ovdje pitanje, harač od telekoma.
mi plaćamo u Hrvatskoj najveće tarife praktički u cijeloj Europi, a Telekom priča o haraču. Tu govorimo o ukidanju parafiskalnih nameta, poreza i svega. Mislim, dajte da budemo realni. Od kuda će se financirati ono što će nedostajati. Dakle, što se tiče Telekoma, imali smo prije nekoliko dana, prošli tjedan, Boris Nemšić je odlično predavanje održao koje je slušao, mislim da ga je dobro zapamtio. Telekomi gube strahovito puno na samom prijenosu, drugi uzimaju novce na dodanim uslugama. Telekome, kao i sve one koji su zapravo ovdje predstavnici stranih kompanija, treba natjerati da što više dodane vrijednosti kroz naše ljude angažiraju i onda će u Hrvatskoj plaćati porez, a orijentirat će se sa prijenosa podataka, odnosno sa kanala na dodane usluge. Gospodine Barać? Ako sam dobro shvatio, ovaj profit je nešto loše u Hrvatskoj ili... Ne, krivo se shvatio. Ok. Znači, naravno da kogod dođe i kogod ovdje radi za profit. Ako govorimo o Telekomu, znači mi moramo biti, evo to je Adrian jako dobro rekao o globalizaciji, znači mi moramo biti svjesni situacije hrvatskih telekom operatera. Znači, odluke se o kapitalnim investicijama uglavnom donose u globalnim centrima, znači da li je to Austrija ili je to Mexico City, da li je to Stockholm za Tele2 ili je to Bonn. Znači, osobno smatram da moramo pomoći našim telekom operatorima, jer vidjeli ste kako telekom segment pada, a rezultat svega toga je da je Hrvatska u najlošijoj situaciji što se tiče širokopojasnog pristupa internetu u Europi. Znači, mi kad govorimo tu o činjenicama, znači govorimo da je 1,1% ljudi preplaćeno na internet brži od 30 megabita u sekundi, što je ispod, daleko ispod prosjeka Europske unije. Govorimo o tome da je pokrivenost nikakva. Govorimo o tome da je naša vlada, evo to je gospodin spomenuo, znači OPKK, alocirala određena sredstva i ta sredstva, pogledajte vi razinu ambicije, znači razina evropske ambicije do 2020 da vi imate 100% pokrivenost sa više od 30 megabita i 50% priključenih na 100 megabita. Naša vlada za 20. do 23. stavlja 53% kao target, ali nije to ništa, idemo dalje. Znači, spominjali su neke telekome, tu ja ih neću spominjati, međutim oni su napravili upgrade mreže. Odjednom rezultat ove godine, vi imate digital agenda za Hrvatsku, da je Hrvatska ima 57% pokrivenosti stanovništva sa širokopojasnim pristupom, a naš target je 53 do 2023. Znači, govorimo o strategijama, ne postojanju strategije, sve strategije i sve što se radi se ad hoc da bi se na brzinu povukla sredstva. Ono što je, evo, konkretno mladi gospodin je spomenuo rješavanje birokracije, slažem se 100%, i tu ono što smo mi napravili, znači govorimo o tri ključna zakona za broadband, a to je zakon o linijskoj infrastrukturi, zakon o smanjivanju izgradnje širokopojasne infrastrukture, te promjena zakona o katastru vodova. Znači govorimo o tri vrlo konkretna spremna zakona koja su sukladno evropskim direktivama spremni za usvajanje. Gospodine Pariću, htjeli ste replicirati? Vidite, mi pokušavamo biti ozbiljni ljudi i obećati ono što je moguće. Ako hoćete biti sretniji, bit će do 2020. 123 svega pokriveno, ali to je neozbiljno. Postoji izreka koja kaže koliko para, toliko muzike. Prema tome, bit će pokriveno onoliko koliko se može izgraditi, koliko se novaca dobije iz EU fondova, koliko država može novaca sama od sebe uzeti za tako nešto. Hrvatska vlada sadašnja to prepoznaje apsolutno prioritet, kao prioritet, i sve je dala što je mogla dati u taj prioritet, izborila se za sredstva. Čak šta više, kažem vam ponovo, 8500 km optike naše koja je tu po prvi put, smo sveli pod jedno i dodali taj projekt kao dodanu vrijednost, kao temeljnu infrastrukturu. I sa svim tim je moguće doći do onoga što je napisano. A ako vas više veseli, mislim, davati isprazna obećanja od kojih neće biti ništa, okay, budemo ozbiljni. Na samom smo kraju rasprave pitanja, ne znam imamo li mikrofon koji bi mogao putovati. Imamo ga, evo ga, evo ruka iza. Molim vas, kratko i konkretno adresirajte pitanje. Sa mikrofonom ruka. Evo ga. Je, upaljen. Bernard Tivisić iz poslovnog dnevnika. Malo sam poslušao sva vaša izlaganja i nadam se da ćete nešto toga ostvariti. Jako mi je drago da planirate poticati startupe, jer
bilo koje poticanje poduzetništva u Hrvatskoj u ovom trenutku je više nego dobrodošlo. Ali moje pitanje je konkretno vezano za obrazovanje i tvrtke koje rade ovdje u Hrvatskoj. Znači, konkretno, svi planirate raditi nekakve reforme u budućnosti, slagati određene strategije i tome slično, međutim, ono što se recimo događa konkretno u obrazovanju je da vam se ta reforma događa s vama ili bez vas. Konkretno, evo, imate slučaj sa Fotomatom, znači najpopularnijom hrvatskom mobilnom aplikacijom koju već sada, a nastala je prije godinu dana, koristi praktički cijela jedna generacija učenika. To nije nešto što je donijela politika, to je jednostavno došlo u Hrvatsku i toga će biti sve više. Oni koji vam rade reforme ovdje, trenutno najveću reformu što se tiče obrazovanja će vam u principu napraviti Microsoft, jer ćete dobiti da su vam sva djeca u školama informatizirana. I to je jako dobro što se radi sa Microsoftom, međutim, moje pitanje je vezano za industriju. Znači, mene interesira što ćete napraviti da ono što danas može napraviti Microsoft, znači plasirati svoje proizvode kroz obrazovanje, napravite također i za druge hrvatske tvrtke. Primjerice za Fotomat, za STEMI, za cijeli niz, kako se zove, hrvatskih poduzetnika, kojima bi to bila jako dobra prva referenca. I onda pod time mi ne mislim samo u obrazovanju, nego i u svim ostalim sektorima državne uprave, jer u Americi imate program koji se zove SBIR, kojeg financira američka vlada, koji potiče malo i srednje poduzetništvo i u kojem je moguće razvijati apsolutno sve i država to dalje potiče. Ajmo čuti, tko će odgovoriti na pitanje kako otvoriti obrazovni sustav hrvatskim stručnjacima? Ima li netko želje odgovoriti? Gospodine Pariću. Da, mislim, ja ću ponovo reći da to istinu... Da niste ministar obrazovanja. Ne, to nije pitanje za ovaj skup ljudi. Mi ovdje možemo govoriti o onom što mi mislimo, osjećamo. Ali za ovaj skup ljudi, političara, stručnjaka, zovite i kako god hoćete, nisu vam kompetentni dati odgovor na tako. Evo da ćemo... Ja sam rekao, evo, možda sam. Ja sam rekao svoje mišljenje da ja uistinu smatram da je naša obrazovna akademska zajednica jako zatvorena. I da njima takva situacija odgovara. To je moj osobni stav i mislim da se to treba radikalno mijenjati, ali definitivno nitko od nas ovdje nije u poziciji da će to sutra mijenjati. Gospodine Marać, ako vaša koalicija bude u mogućnosti, može li izvršiti pritisak da obrazovni sustav se otvori prema hrvatskim tvrtkama? Kao prvo, izvršiti pritisak na koga? Pa što nije to ovaj dio sustava da treba upravljati s obrazovnim sustavom? Netko je rekao da će se svađati tko će biti ministar čega, pa onda možda u tom kontekstu. To ne znam. Hvala na mikrofon. Dakle, komentar je sljedeći. Zaista ovaj skup je trebao odgovoriti na pitanje ne samo kako će se AST implementirati u državi. Mi hoćemo čuti odgovor kako će AST djelovati na gospodarstvo, na razvoj sektora i struke. Ja zbilja ne bih mi nismo zvali ovdje ljude koji će se baviti državnim IT-em, nego kako će ICT postati strateška grana, na koji način. Znači, zanimalo nas je puno više od samo informatizacije države. To je naš stav zajednički ovdje. Da čujemo vaš pitanje? Evo, Bašena. Evo, upravo na tu temu ispred CISEX-a pitanje. Mi danas ovdje nismo spominjali istraživanje i razvoj, što je šteta, zato što je ICT industrija, nećete vjerovati, druga po veličini po ulaganju u R&D nakon farmaceutike. Mi danas imamo zakon o porezu na dobit, unutar kojega imamo pravilnik koji više ne postoji, o državnoj potpori za istraživanje i razvoj, koje je većina naših članova uspješno koristila, i ove godine nemamo. Zašto? Zato što pravilnik nije donesen. Interesira me da li uopće znate o čemu se radi i ko će kada obećati taj pravilnik. Druga stvar, imamo strategiju pametne specijalizacije u kojoj, nažalost, ICT nije dobio svoj stup. Znači, ICT je horizontalna djelatnost, što znači da primjerice naši ICT projekti razvojni koji se žele raditi, ne znam, kompleksna rješenja za financijsku industriju, koju danas inače naša ICT tvrtka vrlo uspješno u svijetu prodaju, pogotovo u Europi, oni neće moći dobiti sredstva iz fonda za R&D, koji će biti distribuiran kroz Ministarstvo gospodarstva, a nažalost, financijska industrija nije prepoznata kao stup. Šta nas briga za našu financijsku industriju, nas zanima da to izvozimo. Informacije. Ne, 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 ne.
Ne, u ovom primjeru, znači, ako radiš rješenje, ICT rješenje za financijsku industriju, nažalost, ne možeš ga plasirati jer financijska industrija nije prepoznata kao stup, a ICT također nije stup, nego je horizontalna djelatnost, ne? Odnosno sektor. Mi navodno za 2 do 3 godine imamo priliku promijeniti strategiju pametne specijalizacije. Interesira me, gospodo, decidirano tko će od vas za 3 godine staviti ICT kao stup. Hvala. Ajmo po redu, gospodine Cmuk, sad ću opet krenuti ponovno od vas. Znači, kako, što će biti sa ICT-em u... Znam. Ok. Prvo, što se tiče poticaja za IR, ja duboko vjerujem, da, R&D, ja se duboko nadam da to nije izgubljeno i da će se pravilnik do kraja godine donesti. Ne? Vijesti nisu bile takve da se to neće napraviti. Druga stvar, što se tiče pametne specijalizacije, mi smo u klasteru prvi protestirali zato što struka nije bila dovoljno konzultirana po tom po nama. Pisali smo pismo oko toga, dizali smo proteste, međutim odgovora nije bilo. Međutim, ako pogledamo realno te pametne specijalizacije, onda vidimo da unutra ICT kao horizontalna grana ima jako puno prostora, s tim da će zaista biti teško implementirati nešto poput ovo što ste vi rekli. Okay. Treba će naći granu unutar stupova i implementirati na takav način. Gospodine Sredović, isto pitanje vama. Namjeravate li mijenjati kad bude prilike pametnu specijalizaciju i da ICT pozicionirati na mjesto i što mislite o stimulaciji razvoja? Sigurno, to je jedna od najosnovnijih reformi u našem planu. To je od stvari budućnost razvoja Hrvatske, tako da ćemo primijeniti sve potrebne radnje da se to dovede na taj nivo. Gospodine Mađarić, u kako osigurati, odnosno gdje mislite pozicionirati ICT kao sektor? Namjeravate li ga postaviti na mjesto prioriteta? Što je s pametnom specijalizacijom? Dakle, pametna specijalizacija se piše već 1,5 godinu, ako ja dobro to pratim. Prije 3 dana ili 4 dana je objavljeno e-savjetovanje i to je dobra stvar. Međutim, kad se pogledalo unutra, vidi se da je ta pametna specijalizacija napisana onako ko što se, nažalost, u državi kod nas sve radi. Dakle, poslano je negdje i nekakvi ljudi su pisali što bi njima bilo zgodno da tu bude stup, da tu bude nešto horizontalno. Ja ću vam reći samo jedan primjer iz zdravstva. Dakle, tamo piše da ćemo raditi medicinske uređaje. Nitko u Hrvatskoj u zadnjih 10 godina nije napravio nikakav ozbiljniji medicinski uređaj, a nismo išli u tome da idemo tamo gdje smo brend, a to je transplantacija. Dakle, imamo osjećaj da je jako loše napravljena pametna dokument, ono SSS strategija Smart Specialization, i da će to trebati stubokom promijeniti. U toj promjeni sigurno jedan od stupova mora biti ono što nosi najviše added value, a to je ICT. Gospodine Marać. Pa, apsolutno, ICT, ali ja bih ukazao na jedan fenomen koji se događa s ovom vladom. Naime, mi imamo strategiju E-Hrvatske 2020, strategiju širokopojasnog pristupa, ne znam da li je sad donešena nova, imamo sad strategiju pametne specijalizacije, znači način na koji se donose strategije, i vi kad pogledate te dokumente, to su sve ad hoc dokumenti napravljeni da bi se što prije pokušalo povući nešto iz Europske unije. Isto takva je situacija sa OPKK-ama. Znači, način na koji ova vlada, pogotovo, mislim, ne znam, ja sam pogledao tu strategiju E-Hrvatska 2020, to nije strategija, to je postojeće stanje. Dobro. Gospodine Pariću? Da vidite strategije koje sam ja našao 2012. Ja samo ono što mogu reći vrlo jednostavno, zadnji par godina, ono što ja vidim, osjećam i što je definitivno se vidi da ICT u državi postao top tema. Među ljudima koji se bave ICT-om i oni koji se ne bave ICT-om. Odnosno, postoji definitivno potreba među ljudima za ICT-om i svjesnost da ICT postoje jako bitna stvar. ICT, koliko ja znam, danas je već postavljen jednim dobrim dijelom kao prioritetna grana, djelatnost, kako god hoćete. I ono što sam rekao na samom početku, put u digitalno društvo je ništa drugo do upravo ICT. Što sa pametnom specijalizacijom? Pa ne znam, vidjet ćemo što sa pametnom specijalizacijom. Ne možete decidirano reći? Ne možete decidirano reći. Ne, pa ja sam već par puta za ovim okrugnim stolom rekao za stvari za koje
e-Hrvatska kao takva ne odgovara, ja neću davati paušalno obećanje. Budimo se iskreni i realni. Dobro, a što se tiče pravilnika, možete li što o tome reći? Zbilja ne znam, nije mi povijek. Dobro, gospodine Lučiću. Ok, jasno i glasno. ICT je prevažan sektor. Poskola, ali istinita, svi znamo. Ja ne volim obećanja, ali zaista, ako kao kandidat Mosta budem u prilici obećanja, uvođenje u stupove, donošenje pravilnika pod jednim uvjetom, da u tome sudjelujete upravo vi koji znate o tome više od nas. Jer ovakvih skupova je trebalo biti puno više, ne samo u kampanji, ne samo 6 dana prije izbora, nego to treba se na konstantnoj nekakvoj razini odvijati kako bismo jedni od drugih učili. To je sve što ja mogu reći, to je sve što ja mogu obećati. Fali komunikacije, bit će komunikacije. Ima li još pitanja? Želim se još neko uključiti u raspravu. Ako ne, mi smo probili naše vrijeme. Hoće li još komentatori nešto reći na kraju? A dobro, možda, evo, za kraj, malo brojke, slova brojkama smo malo počeli govoriti pred kraj. Recimo, danas IT industrija u Hrvatskoj je 0,9% društvenog proizvoda generira. Pa gdje vidite za 5 godina, 4 godine, koliko mandat, koliko bi trebala onda to biti, ako je bilo neke kalkulacije, sagledavanje isto tako, ako se sada troši, opet sad neću sam pravu riječ, koliko se troši iz Hrvatske, iz budžeta državnog proračuna za ICT ulaganja i koliko biste to, na kojem nivou bi to držali u ove 4 godine. Znači, šta smo rekli, sadašnja brojka je? 0,9, oko 1% bruto društvenog proizvoda proizvodi IT industrija, ne ICT. Nego... IT industrija, da. Znači 1% bruto društvenog proizvoda, kamere su upaljene. Gdje mislite da IT industrija može biti za 4 godine, budete li u prilici odlučivati? Pa, ti postoci se trebaju dignuti svakako najmanje nekoliko puta. Ali u brojkama konkretnima tek nakon analize. Gospodine Sekarović, također ja ne mogu dati nikakve brojke u ovom momentu, ali sigurno da će biti snažno ulaganje, pogotovo iz Evropske unije. Gospodine Mađarić, prostor za nas, 1% BDP-a. Ako jake zemlje, dakle Izrael i slične, se kreću negdje oko 12-15%, sigurno je da mi to moramo dići, ali to nećemo moći dići ako ne napravimo ono protiv čega su mnogi bili tu, pričanje o državnoj upravi, jer ta državna uprava ne samo da ne smije sprečavati, nego mora i poticati i davati referencu da onda ICT industrija, odnosno IT industrija, može raditi izvoz. Gospodine Barači. Pa sigurno, znači, sigurno bar 1%, a to ponovo se vrati na ovaj širokopojasni pristup. Naime, ova vlada je donijela, u stvari naručila dobru studiju u kojoj je rečeno da je za pokrivanje Hrvatske potrebno između 7 i 12 milijardi kuna za pokrivanje 100% širokopojasnih pristupa. U OPKK je za pristup alocirano 133 milijuna eura. Znači, mi imamo sad situaciju da je ta ista vlada rekla da je treba između 7 i 12 milijardi i da je to strateški prioritet i da je alocirala 133. Sve ono što se dogodilo u OPKK je filozofija daj svakom pomalo, nikako se ne fokusiraj na prave stvari. Dodatno, mi trebamo investitore, da li su to europski strukturni fondovi, da li su to telekomi. Znači, uz dužno poštovanje, mi trebamo broadband, kao kolega je tu rekao, to je osnova. Znači, British Telecom uvodi 500 megabita. Dobro. A mi tavorimo sa 30 megabita, znači to je osnova bez koje nema. Kroz izgradnju širokopojasne mreže. Znači vi zapošljavate jako puno ljudi, znači računajte. 60% troškova izgradnje su rad, znači civil works i stvari. Znači nećete zapošljavati samo visokotehnološke ljude, već ćete stvoriti bazu, već i znači ovako blokove recimo. Gospodine Pariću, na 1% BDP-a smo sada prostor u 4 godine. Da, prije svega samo isto tako morate biti svjesni da Europska komisija za financiranje bilo koji projekat ima svoje limite, pa nije pitanje naše ljubavi, željenja i prioriteta, nego rasporeda u Europskoj uniji novaca, no nije bitno. Iz početnih prezentacija je bilo jasno vidljivo da kad ja sam ti u pitanju, puno toga ide naprijed dobrim korakom. I to je odlično. Ja sam uvjeren... Samo od sebe ili zahvaljujući državi? Pa naravno da je zahvaljujući državi. Šta želite da kažem samo od sebe? Ne. Ovo je šala. U principu, ICT sektor je, kao što smo i rekli, jako pametan i propulzivan. I sve ono gdje država otkrije vrata, oni se potrude da se ta vrata širom otvore i da iskoriste maksimalno što je moguće. Pa evo, ja ću reći da je država na nekim mjestima uspjela otkrinuti vrata, a ICT sektor je napravio puno više od toga. Okvir za rast? Okvir za rast, naravno da postoji. Ako se svi za ovim stolom slažemo,
da je ICT prioritet i ako svi zbilja to provedemo sutra u djelo, bilo tko, nije bitno, okvir za rastu veliki, definitivno. Gospodine Lučiću, vaša predviđanja, ako budete u prilici usmjeravati reforme? Vrlo kratko, ako se IT sektor da zraka i ako im se omogući lakše poslovanje, od 1% do 3% neće biti tako dugo vremena niti težak put. Gospodo, hvala vam na sudjelovanju, vama svima hvala na pozornosti. Bio je dakle ovo okrugli stol Hrvatske udruge poslodavaca, CISEX-a, Yes Skills for Jobs, a sve na temu ICT sektora kao potencijalnog pokretača velikog gospodarskog rasta u Hrvatskoj. Hvala vam na dolasku i na pozornosti.